Pozdrav, dragi prijatelji, vrlo smo sretni što vas ponovo možemo pozdraviti i danas ćemo razgovarati s cijenjenim Igorom Mihajlovićem Donilovom. Pozdrav. Ili. Pozdrav. Igore Mihajloviću, opet ste u prošloj emisiji podsjetili da podosobnosti zaista postoje, a to je uvjetovano fizikom. Nije to nikakva znanstvena fantastika ni izmišljotina ljudi, kako neki pretpostavljaju, i kod nekih ljudi ima ih u ogromnom broju. I također ste u prošloj emisiji rekli da ako čovjek pažljivo pogleda u sebe, promatra sebe, otkriva stanje kad jedno je kad dolaze misli od sustava, a to je zbog rada naše svijesti, jer ona je ipak agresivna, a sasvim je druga stvar kad čovjek doživi i osjeti da iznenada izbija iznutra. Nešto strašno, neobično, potpuno ga obuzima. I rekli ste da ako naši prijatelji budu zainteresirani, popričat ćemo o toj temi. Znate, postoji stvarno veliki interes, odaziv, jer pokazalo se da su neki ljudi doista iskusili stanja kad emocija iznutra ima toliko veliku snagu i toliko snažno obuzima čovjeka da se ne može nositi s njom, pa čak uočava i dvije paralelne struje. To znači da s jedne strane on gleda po strance kako ta emocija raste, kako on već djeluje, ali nikako ne uspijeva zaustaviti ovaj proces. Otud pitanje što je uzrok svemu tome i kakva je to pojava? Pa to je opet prirodna pojava. Ako govorimo o podosobnosti, onda onima koji se prvi put susreću s tim pojmom bih želio reći. Podosobnost u našem shvaćanju, naglašavam, mada se tako nazivala i u prošlosti, je zapravo običan čovjek. Recimo, koji je umro i nije stekao vječni život. U mnogim religijama se govori o paklu, da odemo nekamo pod zemlju, gdje god. U stvarnosti se čovjek jednostavno reinkarnira, ali ne u shvaćanju da se dogodila reinkarnacija i opet živimo u ovom svijetu i slično tome. Ne. Čovjek kao osobnost živi jednom, a podosobnost prolazi, ako je čovjek umro, naglašavam, a nije zaslužio, da tako kažemo, vječni život, nije postao anđeo, on postaje podosobnost, to jest zajedno sa dušom se reinkarnira u drugom tijelu, ali tamo postaje potpuno drugi čovjek, potpuno druga osobnost. Zato je podosobnost, znate, postoji izraz. To je kao da se boje prelijevaju preko mjehura od sapunice. Informacije, recimo, koje su pohranjene. I zato taj pojam podosobnost, bila je osobnost, postala je podosobnost. Nadalje, čime su ta stanja uvjetovana? Pa počnimo tako što ćemo reći da to ne može svaki čovjek osjetiti, jer ljudi, to je vrlo rijetka pojava kad čovjek uopće nema podosobnosti. Danas je to vrlo rijetko, to je s jedne strane. Sa druge strane, postoje ljudi koji imaju neaktivne podosobnosti, stoga se one ne manifestiraju. Ali uglavnom, reći ću tako, velika većina ljudi stvarno ima mnogo podosobnosti, a javljaju se i aktivne su. Što je podosobnost jača? Mnogi će opet imati pitanje što znači jača. Recimo da što je veći energetski potencijal podosobnost akumulirala, to se više može manifestirati. Čak u mjeri u kojoj istiskuje živu osobnost, dominantnu osobnost, i naprosto dobije drugi život, tako rekući. Zašto? Podosobnost koja zamjenjuje osobnost živi isto i osjeća se isto kao i ti sada prijatelj. Potpuno isto. Dakle, osjećaš svoje tijelo, imaš misli i sve ostalo. Zato sam objasnio, da bude jasno
kako počinje i kako se događa. Dalje o stanjima. Mnogo toga može utjecati na čovjeka, čak i naša svijest izaziva mnogo različitih, recimo, percepcija, kombinacija i svega moguće. Vidimo fatamorgane, čak mogu biti halucinacije i mnogo više. I preko emocija se naša svijest jako puno igra s nama. Međutim, postoje stanja kada se doista očituje podosobnost. Kako se to ispoljava? Tatjana je upravo objasnila. Kad čovjek osjeti da je neka emocija pokrenuta, čovjek je podlegao toj emociji, uvrijedio nekoga, bilo što, nebitno, ili je netko povrijedio čovjeka, s jedne strane misli trebao bih reagirati, ali s druge strane to nije lijepo. I osjeća se iznutra, baš iznutra, nešto kao da se diže iz prsa i obuzima ga. Koji su znakovi? Suženje svijesti, nemogućnost stvarne promjene situacije kad uviđaš, svačaš, ali tvoje tijelo već vrišti na nekoga. Mlatara rukama ili se, recimo, ne ponaša na baš primjeren način. Čovjek to promatra, vidi, svača, razumije da on to radi, ali isto vrijeme svača da to ne radi on. I tu se događa razdvajanje. On kao osobnost vidi što se događa, ali svijest mu jednostavno ne radi. Već iz primarne svijesti dobiva informacije da se zaista događa nešto strašno i neshvatljivo. A čovjek je bespomoćan. On to vidi, ali ne može ništa učiniti i ponekad osjeća da ga je nešto obuzelo. To je jasno očitovanje podosobnosti, emocionalno. Zašto? Jer u tom trenutku zastrašuje osobnost. Da, podosobnost je potrošila puno snage, ali zaradila je mnogo više. To je jednokratan događaj. A često se događa da čovjek kao osobnost niti ne primijeti da se dogodila aktivacija podosobnosti. To jest, čovjek je nekako malo ometen i u to vrijeme za njega kao osobnost nastupa san. Ali sa strane se vidi da se čovjek u tom trenutku naglo mijenja, to jest potpuno, čak se i izraz lica promijeni, sve se mijenja, njegov karakter, čak i glas. Slika se promijenila, drugi čovjek govori potpuno suprotne stvari, kroz minutu se vraća nazad kao da se ništa nije dogodilo. Kažu mu, tako si rekao, ali on ne vjeruje, kaže da to nije rekao. Pa u psihologiji, u psihijatriji to svede na podvojenu ličnost i mnoge druge čimbenike, dok u stvarnosti, kad bismo u tom trenutku napravili encefalogram čovjeka, vidjeli bismo da se radi o dva potpuno različita čovjeka. Čak se i na energetskoj razini može osjetiti da je sada došlo do prebacivanja i osjećamo da već postoji drugačija energija. A Tatjana, to je kada možeš osjetiti, kada sve to opažaš, ali oprosti. Većina ljudi ni ne zna o čemu ti pričaš, o osjećajnoj percepciji. Oni osjete energiju kad zabiju čava utičnicu, svačaš, ili kad dodirnu nešto toplo. Tada je osjetio. Većina ljudi jednostavno se nije bavila određenim praksama i to za njih nije baš jasno. I iako kad pogledaju u sebe svaki čovjek, a mi imamo, znate, unutar svakog čovjeka postoji nekakav, ja bih to nazvao termometrom. Kada se događaju ta kolebanja i osjetiš da se unutra nešto mijenja, kako se nešto iznutra skuplja ili naprotiv širi, kad iznutra bude dobro ili obrnuto, netko kao da se unutra boji. Stoga, ako se orijentira prema ovim osjećajima, zapravo svaki čovjek to može osjetiti i razumjeti. Unutarnji barometar. Naravno, da, kao barometar. Ne termometar, slažem se s tobom. Ali ovdje opet vrijedi, razgovaramo tek o malim detaljima, kako se još mogu prepoznati očitovanja podosobnosti u čovjeku ili utjecaj podosobnosti. Jer često utječe na svijest i čovjek osjeća da ta pojava dolazi iznutra. Ako je to dijelo naše svijesti ili nekakvih upliva trećih sila, recimo, sve ide izvana prema unutra, odnosno osjećamo kako to utječe na samu strukturu, na nas, utječe izvana, ali ovdje je iznutra. Pogotovo kad se čovjek želi sakriti negdje u mraku. Pogledajte djecu. Općenito,
Logično, dijete bi se trebalo bojati mraka. Recimo, ne skrivati se u tamnom kutu, nego biti negdje na svjetlu. To je prirodno, to je naš refleks. Ali kad se naprotiv dijete sakrije u mračni kut ili negdje ispod kreveta i tamo mu je udobno, ponaša se kao mačka, znaš, to već ukazuje da nešto utječe na čovjeka, recimo izvana, mislim kao određena sila. I u ovom slučaju, često kada dijete traži samoću i želi se sakriti negdje u ormar ili gdje god, tamo mu je ugodno i tamo može sjediti satima, to je upravo očitovanje podosobnosti. Zašto? Jer jaka, ali nedovoljno podosobnost slabo podnosi izloženost fotonskom opterećenju, to je svjetlo se ne odgovara, na njoj gubi svoju snagu. Ali ima onih kojima je svejedno. Idu i na sunce, te vrše zamjenu. Takvih je pojava puno i to se događa. Odnosno, čovjek može osjetiti pojave poput... Čovjek si zada zadatak, vrlo težak zadatak. Jedno je kad se rješenje događa u svijesti, ali druga je stvar kad se čini da ide iznutra. To jest čovjek iznutra osjeća rješenje pitanja, kao da mu netko govori. Dovoljno mu je sve to ponoviti jer nije znao odgovor, ali ga odmah ponavlja i osjeća kako se te informacije daju iznutra. I ispadne da je sve točno. Neki čak pitaju kako se to izračunao, odnosno čude se što čovjek ima takvu sposobnost, ali on zapravo ima vrlo pametnu podosobnost. Neki profesor u prošlosti, u nedavnoj prošlosti. Igore Mihajloviću, željela bih u više detalja razgovarati o temi fotonskog opterećenja, jer postoji praznovjerje da s prvim kukurikanjem pjetla sve mračne sile odmah nestaju. Ne samo mračne sile. Zašto se podosobnost aktivira češće u tamno doba dana? U tamnim satima, da. Kako fotoni utječu na to? Da bi bilo razumljivo, ovo se ne odnosi samo na mračne sile. Recimo da je molitva dublja upravo onda kada je čovjek u mraku ili u sobi. Po mogućnosti ili zamračenoj ili mračnoj. Praksa, čak i duhovna praksa, dobro funkcionira čak i na suncu. Ali puno je intenzivnija, dublja, kad je radimo ili u zamračenoj prostoriji ili pak noću. Noću je baš super. Stoga, noću ne rade samo loše stvari, nego i dobre. Kada govorimo o nekoj, ajmo reći, suptilnoj energiji procesa, tu treba shvatiti da sve ima utjecaja, i elektromagnetno polje, i opet, mi smo jako opterećeni. Imamo telefone, Wi-Fi, to je zapravo veliki teret. Mi to ne vidimo i ne osjećamo, navikli smo se, ali na suptilnoj energetskoj razini jako se čuje. Sada zamislimo što je dnevno svjetlo. To je ogroman protok fotona. Ogromna količina, recimo, na svakom milimetru, koji u doslovnom smislu riječi obilato teče. Stoga je prirodno da za suptilne strukture, za te podosobnosti je pomalo teško biti pod takvim teretom i očitovati neke svoje druge moći. Isprazniće se. Jednostavan primjer. Izađeš na ulicu po vrućini i moraš nešto izračunati. Nešto jako pametno. Nije ti više tako dobro, zar ne? Da. Čak i kad je vruće, nije ti super. Tebi je dobro kada je ugodno ili malo prohladno, također se dobro misli. Ali posebno se dobro razmišlja kad si u polumračnoj prostoriji. Zašto? Zato što ništa ne utječe na našu svijest, a naša se svijest nalazi izvan tijela. Hvala Bogu da sada o tome otvoreno govore stručnjaci koji proučavaju svijest i mozak sa pozicije neurofiziologije, neurobiologije itd. Dakle, već su došli do zaključka da u mozgu postoje slike, ali nema svijesti. U tome je cijeli smisao. Dakle, struktura polja i kao struktura polja smještena u, recimo, u istoj sredini kao i ti. To je prirodan proces jer je uvijek blizu tebe. Stoga, dodatno energetsko opterećenje tome pridonosi.
Zašto je teško po vrućini? Vrućina je, što je vrućina? To su valovi koje osjećamo, toplinski valovi. Toplinski valovi također ne utječu baš dobro. Ne zato što nam je neugodno, nego zato što je i svijesti neugodno. Sada zamislimo, izašli smo na sunce, pa još uvijek možemo misliti, svijest nikuda nije otišla. Teže je, ali misli se. I što se dogodi? Uzmimo na primjer meduzu. Da, ona je manje gusta po strukturi, recimo jako brzo ispari na suncu. Sada smanjimo njenu gustoću barem 1000 puta. Što se događa s takvom strukturom? Da, vrlo brzo, da. Naravno. A gustoća, recimo, suptilne energetske strukture, tko god bili, kako god ih zvali, uključujući i svijest i podosobnost, sve vrste trećih sila i još mnogo toga drugog, sve što se krije u sjeni, da tako kažem, na suncu im nije baš ugodno. Dodatni utrošak energije, pa to pokušavaju izbjeći. To je normalno, to je prirodno. Zanimljivo. Naravno da je zanimljivo. Dakle, ispada da je to vrijeme tame, recimo, dobro za suptilne energetske procese. Jer ovisno o onome što prevladava u čovjeku, ako je to dobro, bolje će uspijevati u duhovnim praksama. A ako je loše, više je otvoren za djelovanje tih... Na djelovanje trećih sila na njega, da. Iako su to donekle relativni pojmovi. Zašto? I na suncu čovjek može biti izložen djelovanju podosobnosti. I ništa je neće zaustaviti ako je dovoljno energetski jaka. Odnosno, ako je u stanju odoljeti svim vrstama štetnog zračenja, recimo štetnog za nju. Isto vrijedi i za djelovanje trećih sila. Ako je uložena dovoljna sila, to se događa bilo gdje. Pa, svačaš, još ima. Opet podosobnost živi umjesto osobnosti, ako se dočepa nadmoći. Jasno je da osobnost, to jest čovjek kao biće, u to vrijeme daje svoju životnu silu mrtvom, recimo, i mrtav živi umjesto njega. Naravno da to nije dobro. Bilo je slučajeva kada su podosobnosti činile mnogo toga lošeg. Zašto? Zato što podosobnosti treba emocije. Ako se priveže za čovjeka, a pogotovo za nositelja, recimo za osobnost, opljačkaće do daske, dok ne uzme sve. Cijeli život. Dok ne učini od te osobnosti podosobnost. To je normalno. I prema zakonima hijerarhije, a kod njih, recimo, u tom svijetu, hijerarhija je vrlo stroga. Ako je podosobnost potisnula osobnost, onda ta osobnost, bivajući u teškim uvjetima podosobnosti, ima malo energije, svejedno će plaćati danak i dominantnoj podosobnosti i sustavu i sl. Tako je taj svijet ustrojen. Dakle, imamo svijet razmjene energije i ovdje, kod nas, mi također ovisimo o energiji, recimo. Doslovno, bez struje već je problem. To je također energija. Nemamo unutarnju energiju, kraj. Sve se ruši i slično. Dakle, u ovom materijalnom svijetu sve ovisi o energiji, a u suptilnom svijetu još više ovisi o energiji, o njenom prijenosu. To je ekvivalent, što god bilo. I opet, što znači ekvivalent energije? Što je za nas hrana? Opet određeni energetski ekvivalent. Ali to je više energija za tijelo. Za osobnost, pa osobnost se ne hrani, recimo, voćem. Njoj treba drugačija energija. To je prana, to je alat. Čišća. Da, i tako dalje. To su druge vrste energije. Recimo, vrijednije su, čišće i za njima jure. A zašto? Jer i kad se prisjećamo mrtvog čovjeka, što nam treba? Slika čovjeka, njegovo ime, i ako se sjećamo uz emocije, jasno da prenosimo dio svog života na umrlog i njemu će biti lakše. Zašto? Kad podosobnost dobije dodatnu energiju, kao zamislite, vruće je, iscrpljeni ste usred pustinje i netko vam daje šalicu vode. Već je bolje. To jest barem na određeno vrijeme, dok piješ, već je lakše. I neko vrijeme bit će lakše, je li tako?
Dakle, podosobnosti su vrlo aktivne. One same traže do koga mogu doći. Imam pitanje, Igore Mihajloviću. Govorili ste da kada se podosobnost aktivira, ona zapravo u potpunosti preuzima osobnost, zar ne? Ne uvijek. Ne uvijek. Ne preuzima uvijek. Djelomično. Može doći do potpune zamjene i podosobnost može živjeti godinama. A čovjek je kao u snu i ne zna što se dogodilo. Onda dođe k sebi i naprosto bude u šoku. Puno smo razgovarali o Billy Milligenu. Da. Zašto? Jer to je opisan klasičan slučaj, dobro proučen, između ostalog potvrđen encefalogramima. Dakle, to je činjenica protiv koje nitko ne može osporiti. Bilo je mnogo takvih slučajeva i vjerujte, mnogo dobro proučenih slučajeva, samo se boje pričati o tome. Ali podosobnost ne radi samo loše stvari. Između osobnosti i podosobnosti može doći do simbioze. A onda za osobnost, podosobnost je ne zamjenjuje, one žive u simbiozi. Ako je podosobnost bila dovoljno intelektualno razvijena, ona koristi svoje znanje. Poslije smrti čovjek se svega sjeća, samo što razumije mnogo više. Tada bez sumnje shvaća da postoji vrag, postoji Bog, i da nije sve baš tako kako nam ovdje objašnjavaju naše religije i slično. Stvarnost je i ljepša i surovija, da tako kažem, ovisno o tome kamo je čovjek dospio. Ali ipak, koristeći svoje mogućnosti, intelektualno razvijena podosobnost može živjeti u savršenoj simbiozi sa novom osobnošću. Da, ta osobnost je osuđena na propast. Definitivno će postati podosobnost. Jasno je da ta podosobnost koja, recimo, stigla je do osobnosti, iako je nije zamijenila i živi u simbiozi s njom, nakon smrti te osobnosti će dominirati njome. To je sigurno. Ali, tijekom života čovjek opaža, recimo, dodatnu, znaš, kao dodatnu svijest, kao pomoć koja dolazi nijetkuda. Ljudi to često brkaju sa anđelima, sa duhovima, kako kažu, srodni duhovi pomažu, tako nekako. Intuicijom. Intuicijom, da, čovjek ima razvijenu intuiciju. Ali jedno je imati intuiciju, a drugo je kad čovjeku dolazi stvarno ogroman tok znanja. Da. U raznim područjima, dakle, bez obzira čime se čovjek bavio, ako podosobnost vlada njime i lako mu pruži, i događa se da je čovjek živio cijeli život, dosegao određenu dobu, prilično zrelu dobu, a onda se od njemu probudi jednostavno nevjerovatan poduzetnik i čovjek postane vrlo bogat. Pitanje zašto? Od običnog čovjeka odjednom postaje financijski genij. Takvi slučajevi nisu rijetki. Da. Kad se čovjek ode igrati na burzu i slično, jednostavno izgradi kolosalan posao. Pitaju ga kako, zašto? Došla mi je misao, došla mi je ideja. Neće reći istinu, ali osjeća odakle dolazi znanje. To je jednostavno tijek znanja i razumijevanja, na neki način naš nepobitan. A zašto se to dogodilo? Dok je bio mlad, imao je dovoljno snage, podosobno slaba, ali vrlo pametna, nije se mogla spojiti. Ali kad je njegov se život približio kraju, recimo, osobnost je oslabila i sad se mogla aktivirati podosobnost. Ima dovoljno znanja, nedostaje joj snaga za potpuno istisnu osobnost, ali uspije izgraditi simbiozu, a podosobnost koristi svoje znanje da čovjek kao osobnost postane bogatiji, uspješniji i tako dalje. To je emocija. Nije bitno kakva je emocija, bitno je da bude jaka i snažna. Za podosobnost to je vrlo dobro, to jest živi za nju. Taj bi čovjek mogao doživjeti 100 godina, no živjet će 20 godina manje, ali za njegovu podosobnost to je dobro. I sasvim sigurno, ta osobnost, čovjek kojemu je pomagala, već će biti rob te podosobnosti. Dakle, sve je vrlo jednostavno. Još jedno pitanje, Igore Mihajloviću. Kada se podosobnost aktivira kod ljudi u ranoj dobi, tada je čest okidač nasilje u obitelji. A što je s odraslima? Ovisi o godinama, svačaš. Reinkarnacija se vrlo često dogodi prije prvog naleta. Opet, što znači reinkarnacija? Dominacija podosobnosti, recimo tako. Ili opet simbioza. Kad osobnost nije izgubljena, kada dijete govori
da se isprekidano sjeća svog prošlog života. To je nepotpun kontakt. Ali kad dijete tvrdi i to se vidi, dijete se mijenja i počne govoriti kao odrasli čovjek, to se često događa prijateljima. Dive mu se i kaže, živio sam tamo, bio sam pilot, ili dijete kaže točno gdje. Zar to nije proučeno? Puno puta. Tamo odlaze i činjenice se potvrđuju. Prođe neko vrijeme i dijete ponovo postaje dijete. Ili dolazi do nekakva bljeska unutar djeteta i dijete počinje, odmah se mijenja, počinje govoriti kao odrastao čovjek, tko je bio, što je radio i sl. Prođe minuta i dijete se vrati svojim igračkama. Ispituju ga, ono gleda i ne razumije o čemu se radi. Da. To se najčešće događa u djetinjstvu. Djeca često jednostavno zadivljuju svojom mudrošću kada dijete počne razmišljati kao odrasli, ali se pritom ne mijenja. To svjedoči da postoje simbioza, da mu znanje gura upravo pod osobnost. To su česte pojave. I što dalje, to više. Ne bih rekao da to izravno ovisi o dobu. Sve ovisi o energiji koju pod osobnost prima. A kod odraslih, što je okidač kod starijih od 70 godina ili nakon 60. ili 50. da se ta podosobnost odjednom aktivira? Slabljenje osobnosti, bez obzira na uzrok. Znači, to može biti bilo koja emocija. Starost, bolest, čovjek je negdje... Stresne situacije. Stres. A što je povezivanje, recimo, pod osobnosti čovjekom? Što čovjek doživljava? Čovjek doživljava upravo stalni stres. Jer svatko tako povezivanje je stres za čovjeka, kako za osobnost, tako i za organizam. I ljudi često razvijaju sindrom tjeskobe, znate, unutarnji nemir. Čini se da se ništa ne događa, sve je normalno, nema povoda, ali čovjek se ne može smiriti. U njemu postoji očekivanje da će se nešto loše dogoditi. I hoda, kako bi se reklo, sav nemiran, zabrinut, boji se, ni tablete za smirenje ne djeluju. Zašto? Zato što ga to raštimava iznutra. I kad sjednete i razgovarate s takvim ljudima, a usput, moj prijatelj i ja smo bili u mogućnosti često razgovarati baš s ljudima s takvim anksioznim sindromom. Praktički svi oni pričaju o tome da ih nešto grize iznutra, jednostavno rečeno. Dovoljno je čovjeka odvratiti, prebaciti ili obratiti, recimo, ako govori jezikom vibracije, na više vibracije. I odmah se sve vrati na svoje mjesto. Kod čovjeka odmah nestane anksiozni sindrom, sve se smiri. Zašto? Zato što je čovjek prebacio pažnju i više ne hrani sustav. Ne hrani tu podosobnost i odmah mu je lakše. Znaš, usporedio bih to s pijavicom koja se zalijepi i pije krv. I što veću tjeskobu izazove, prima više hranjivih tvari. To je također česta pojava, ali i to prođe. Može potrajati mjesec dana, kod nekih godinu, kod drugih dvije i onda odjednom nestane. Znači li to da je podosobnost oslabila? Već ga je zamijenila, da? Je li nakupila silu? Nakupila je snagu i što, više joj ništa ne treba. Ne, upravo suprotno. Podosobnost postaje mnogo jača. Dobila je snagu koja nedostaje da ide ne samo prema zamjeni, već u skrovitiju fazu, da tako kažem, manipulacije osobnošću. I čovjek ima osjećaj da ga netko kroz život... To je često pojava. Kažu da je to anđeo čuvar, događa se da se zaustavi čovjeka i kaže ne idi tamo, čovjek stane tu da prođe auto. Negdje je naprotiv rekao trči, čovjek je protrčao i za njega je pao kamen, a da nije pobjegao. Čak se pojavljaju takvi fenomeni, pretjerujem, ali ima puno toga. Naprimjer, čovjek želi pokrenuti posao, ali ona mu kaže ne, nemoj to raditi. Ili naprotiv kaže uloži u to, on kaže ali nije isplativo, a ona njemu kaže uloži. I dolazi do toga da čovjek razgovara s podosobnošću u svojoj glavi. Bilo je čak i slučajeva
Ovo je iz područja psihijatrije, slučajevi koji su dobro istraženi, uključujući i nas, kad ju je čovjek čak i osjetio kao sugovornika, to jest kad se materializiralo nešto zgusnuto, kažu, doslovno je možeš fizički osjetiti. Nije vidljivo, ali osjetiš njezinu prisutnost. Dolazi li nešto izvana? A što o tome kažu magičari, svećenici i ostali? Anđeo čuvar, kažu neki. To je demon, drugi. Anđeo čuvar nije važno. Zapravo je banalna podosobnost. Čovjeku se jednostavno posrećilo što je imao ne samo jaku podosobnost, već i obrazovan. Stoga, prijatelji, ako se ne spremate ići Bogu, intelektualno se razvijajte. Pomoći ćete nekome. Šalim se, naravno. Znaš, recimo, prema zagrebnom životu se odnositi bez humora je jezivo. Zato je bolje s malo humora. Da, Igore Mihajloviću, mnogi ljudi pišu u komentarima da su im se javili nekakvi znaci slično aktiviranju podosobnosti nakon raznih stresnih situacija, nakon nesreće ili nakon kliničke smrti. Može li stres koji dijete doživljava također biti okidač, primjerice tijekom sprovoda ili posjeta groblju? Može, naravno. Svakako, pogotovo na sahranama, pogotovo kad dijete vidi mrtvaca. Upravo ta situacija može biti stres za podosobnost da se jednostavno aktivira u njemu. Zašto? Jer postoji spoznaje konačnosti, svijest na njemu izvodi neslavnu šalu govoreći mu vidiš smrtan si, pa i mnogi drugi faktori. Dakle, čovjek upada u svojevrsnu energetsku jamu, to jest dijete. Kad se osobnost jednostavno uplaši, zatvori se i u tom trenutku kada manje energije teče iz osobnosti u svijest, može se ubaciti i pod osobnost. To je, recimo, prirodan proces i često se događa. Dakle, kod djece ta stanja kad žele pobjeći od nečega umači, kao pri obiteljskom nasilju, kad se brinu. Ispada da i to može izazvati. Pa, kad se događa obiteljsko nasilje, naravno da da. Čovjek jednostavno želi izbjeći to nasilje, ne zna kuda da ide. Kamo pobjeći? Ne može svatko, na primjer, pobjeći na ulicu, ili tako? Čovjek se pokušava sakriti unutra, zaspati. Ali kao da... Isključiti se. Da, isključiti se u situaciji pronalaženjem u sebi, kutak. Baš u sebi, mračnog kutka i sakriti se. Opet vidite, došli smo do mračnog kutka. To je upravo pojačanje aktivnosti podosobnosti. Da, ili djeca mole u sebi, samo žele da im neko pomogne, da im neko riješi situaciju, a time i podosobnosti. Da, da, otvaraju se. Ali tu ne smijemo zaboraviti da uz podosobnosti postoje treće sile, što znači nevidljivi svijet je poput oceana, sadrži mnogo toga. Podosobnosti su te koje nas jedu, čovjeku su najbliže jer su unutra i nosimo ih. I također da se vratimo na temu groblja. Postoji prazno vjere da čovjek s groblja može otići sa slijepim putnikom. Dakle, ispada da ne samo da se u čovjeku može aktivirati njegova podosobnost, već se neki nepoznati pokojnik može, da tako kažem, zakačiti. Pa, nepoznati pokojnik se ne može lako zakačiti, recimo. To je rodbina. Ako govorimo jezikom fizike, energetska konstrukcija živih ljudi mora biti u dugotrajnom međusobnom kontaktu. Onda, nakon čovjekove smrti, kad on postane podosobnost, ima, naški rečeno, elektronsku adresu. Znači, gdje god se drugi čovjek nalazi, osjeća ga. To je blizak čovjek. Blizak. Znači, na sprovodu bliske osobe, na primjer, moguće je... Lako. Kada je bliski čovjek na sprovodu i slično, ako je bliska osoba, onda sprovod ne igra baš nikakvu ulogu. Da, to je samo slika, ime, da. Podosobnost će onako naći način, hvatat će rodbinu i bliže prvenstveno. Recimo, bliski prijatelji koji su skoro kao obitelj s kojim se vrlo često nalazi u bliskom odnosu. Opet, što znači bliski odnos? To je kad se naše energetske konstrukcije miješaju, recimo. Dakle, miješaju se dok razmjenjuju informacije.
Dakle, informacije razmjenjujemo ne samo verbalno, izrazima lica, nego i kroz mnoge druge faktore, ali i energetski, i to treba znati. To je svojevrsna adresa. Zašto se često osjećamo, čovjek još nije ušao, a već osjećamo, znamo tko je. To se događa, zar ne? A kod nadarenih ljudi sposobnih slušati sebe ili osjetiti, percipirati svoju energetsku strukturu, to su pojave prilično česte, zar ne? Igora Mihajloviću, što da čini čovjek koji u sebi vidi znakove aktivacije podosobnosti? Što činiti? Kako neutralizirati djelovanje te podosobnosti? Znaš što mnogi ne žele? Ne žele? Mnogi ne žele. Opet. Recimo da poznajemo ljude koji dokazano je da su podosobnosti i itekako su svjesni da je u njima podosobnost, ali u simbiozi. A ne žele se s njom rastati. Zato što im pričaju. Znaju, shvaćaju da će postati podosobnost, ali ne žele. Ugodno im je. Svačaš, uvijek imaju pri ruci onoga koji tko Bože štiti, ono koji im zarađuje novac, svačaš. Onoga tko ih čini onakvima kakvi žele biti, odnosno zadovoljava im ego. Zato i ne žele. A što ako prosječan čovjek koji, na primjer, odjedno primijeti da mu se po glavi vrte neki dijalozi, ali toga baš i ne dotiče puno, to jest ne koristi to u životu ni na koji način, jednostavno vidi da nešto nije kako bi trebalo biti. Razumijem. Čovjek shvaća da je u njemu, kako kažu, slijepi putnik, aktivna podosobnost. I što bi trebao činiti? Prijatelji, samo jedan izlaz, a to je duhovni razvoj. To znači da morate sebe kao osobnost učiniti toliko jakima da ništa mrtvo ne može dominirati nad vama. To je jedina opcija. Sve ostalo, razni rituali, razne posjete, oprostite, razne građevine sa svećenicima, čak i ako se okupate u onim bačama s vodom. Sa svetom vodom? Objesite na sebe što hoćete, ništa neće pomoći. I ništa vas neće spasiti od podosobnosti, osim osobnog duhovnog rasta. I to je istina. Igore Mihajloviću, kad se očituje podosobnost, ona zahvati pažnju osobnosti. Prijatelji su nam postavili ovakvo pitanje. Može li podosobnost moliti i nekako tijekom ovog razdoblja, koristeći snagu osobnosti, poboljšati svoju situaciju i izmoliti oprost? Može li podosobnost moliti? Nećete vjerovati, čak ni ateisti koji su tijekom života postali podosobnosti provode godine samo se moleći, ali to je besmisleno. Zašto? Jer tek s godinama podosobnost počinje shvaćati da su njezine molitve uzaludne. Duhovno spasenje čovjek može postići samo za života. Zato vam je ovaj život dan, prijatelji. Odabir činiš upravo ovdje i sada. Čime si obdaren? Slobodom izbora. Moraš odabrati, živjeti ili umrijeti. Ali ako si odabrao umrijeti, Bog ti neće dati drugu priliku. Najviše tijekom 9 dana, kada samo rodbina može pomoći. Mislim na bližnje koji su s njime izmiješani, da tako kažem, energetski povezani. Oni mogu pomoći, ali ne isteći život, samo mu olakšati sudbinu. A od 10. dana, kraj, njegova je sudbina zapečaćena. 9. dan je odlučujući, kako kažu. Točno nakon 9. dana, a onda je kraj. Još jedno pitanje Igore Mihajloviću su postavili. Je li moguće hipnotizirati podosobnost? Naprimjer, u čovjeku je moguće stvoriti neke nove stavove. Niste prvi. Moguće je doprijeti do podosobnosti, a je li moguće malo je preodgojiti? Čekaj, moguće je doprijeti, moguće se dogovoriti. Zašto? Kao i sa svakim drugim čovjekom, jer oni su apsolutno normalni, razumni ljudi, kao i mi i vi, prijatelji. Praktični 100%, uz rijetke iznimke, kada se, oprostite, i u nama nastani luđak. Ima i takvih slučajeva, ali opet ludilo se očituje samo u megalomaniji, kad se entitet reinkarnira na kontrolirani način. U tom slučaju ne možeš ništa. To je smrtno stvorenje koje je iskusilo moć. A sve ostale podosobnosti, s njima se moguće dogovoriti, s njima je moguće komunicirati i razgovarati. Ja s tobom sad razgovaram. Tako isto razgovaram s poznatim i nepoznatim ljudima. Zašto ne?
Ako je aktivna i postane, oprosti, dominantna u tijelu čovjeka, pa u čemu je razlika? A što je s kodiranjem protiv lošega, ili je preodgojiti ili nekako... Deaktivirati, isključiti. Deaktivirati, isključiti hipnozom. Objasnit ću. Velik broj eksperimenata proveli su mnogi ljudi koji su to zaista proučavali, uključujući mog prijatelja o hipnotičkom utjecaju, a on je majstor u tome, vjerujte prijatelji, hipnotičkom utjecaju na aktivnu podosobnost. To mi se uvijek sviđalo i uvijek sam se tome smijao. Pokušao mi je objasniti da je to rad svijesti i da hipnoza mora utjecati. Zašto? Djeluje na životinje. Istina je, životinje je lako hipnotizirati. Nemaju dušu, da, nema izvora. Radi se o svijesti. Hipnoza djeluje između dvije komponente. Ipak, životinje imaju primarnu svijest, a i onako postoji razdvajanje svijesti. Ona nemaju razvijenu sekundarnu svijest kao mi, ali ipak imaju neku samoidentifikaciju. Svijest, razum, recimo tako, i tu je moguće uglaviti se, predlagati, a životinje ispunjavaju. To su dokazali Behterev, Durov i mnogi drugi. Uostalom, posla ima jako puno. Ni Pavlov nije osporio ovaj proces. Da su životinje podložne hipnozi, sugestiji, pritom neverbalno i čak i na razini misli. Sve to stvarno postoji. Ali, utjecaj na podosobnost putem hipnoze je nemoguć. Zato što su već spojene sa sviješću. Upravo tako, da. Znači, da bi se uglavio, mora postojati promatrač i onaj koji opaža ovaj svijet. Promatrača nije briga, on ne percipira taj svijet. Znači, da se moraš umiješati, zamijeniti ga i onda sve radi. To je vrlo pojednostavljen oblik percepcije. Sa životinjama je lakše. Životinje imaju samo identifikator kao svoje ja, i imaju um, ali određenu svijest, um, imaju prijatelji. Čak i kolonije bakterija imaju kolektivni um. Ali usaditi im nešto, moguće im je nešto i usaditi, upravo zato što imaju sadomo identifikaciju i kolektivni um. Provedeni su radovi u vezi sa usađivanjem i funkcioniraju. Na kolonije je moguće utjecati. Ovdje sam malo skrenuo s teme, vrlo je zanimljivo. Zašto? Zato što je upravo hipnoza nešto drugo, ne ono što obično percipiramo. Da su, znaš, postoje i ciganski oblik hipnoze, postoje hipnoza na pozornici, terapijska hipnoza, postoje i drugi oblici usađivanja hipnoze. Ali recimo da postoje i stanoviti utjecaj koji pomažu očitovanju podosobnosti u čovjeku. To je malo drugačije. A utjecati na, na primjer, koloniju virusa u Petrijevoj zdjelici ili gljivica, to je moguće. I sve se to može opaziti vizualno, na koje djeluje, na koje ne. Zašto? Zato što su sposobnosti i mogućnosti čovjeka zapravo ogromne. I hvala Bogu da mnogima od njih ne vladamo i puno toga smo zaboravili i izgubili. U našem današnjem potrošačkom formatu još nam to fali. Dakle, usaditi nešto pod osobnosti nije moguće. Ali s njom se može dogovarati. Dogovoriti se, a što ponuditi pod osobnosti? Dogovoriti se da ona... Da pojasnim to što si upravo rekla. A što ponuditi pod osobnostima? Naprimjer, mlada djevojka, imala je 16 godina. Imala je aktivnu podosobnost, ali bez zamjene. A podosobnost je bila muška. U prošlosti, recimo, tip je bio običan, previše je pio. I tu je osobu poticao da čini loša djela. Ali sama djevojka je sramežljiva, skromna, normalna. Požalila se i završila na psihijatrijskoj klinici zbog psihičkog poremećaja. Hvala Bogu, došla je pod nadzor mog drugara. Odmah je prepoznao tu pojavu i jednostavno se počeo dogovarati s tipom. Preorijentirao ga je da jede samo kad ona želi baviti sportom,
kad se treba zauzeti za sebe, ali je neće uznemiravati i miješati se u njen život. Inače će ga jednostavno isključiti. Dresura. A čovjek je pokazao podosobnostima da može prekinuti lanac. I on, ta podosobnost, shvatio je da je mnogo slabiji od onoga s kim ima posla i bio je prisiljen pristati. Najzanimljivije je bilo tijekom testiranja. Testovi, vidio sam samo video zapis, nisam vidio uživo, ali bilo je zanimljivo. Kad se stvore uvjeti i tijekom testa određena osoba priđe i počne provocirati djevojku. I ta djevojka ga počne psovati tako gadno, gotovo basom, a u životu je nježni cvjetić. Dakle, on ju je počeo braniti. Zašto se to ne smije? Naglasavam zašto, jer mnogi će ljudi imati pitanja zašto se dogovarati. Zašto ga ne možeš slomiti ako možeš? Da, moguće ga je slomiti, ali to je izbor čovjeka. Podosobnost se očituje kada je osobnost slaba. Kada čovjek kao osobnost troši previše svoje snage, ne na vlastiti duhovni rast, već na fantazije. Ova djevojka je voljela čitati zanimljive knjige, putovala je brodovima, jurila na konju s prinčevima iz bajki, od malena se igrala s vilenjacima i slično. Znači, živjela je u iluziji kao i mnogi, mnogi drugi ljudi, ali snagu svoje pažnje trošila je na stvaranje slika, na maštu. Nije slala snagu svoje pažnje da zadobije ljubav Božju. Kako je osobnost malaksala, počela slabiti, podosobnost se aktivirala. Zašto? Jer momak, radnik, nekoć je bio vrlo aktivan među prijateljima. Da, bio je alkos, ali bio je i kolovođa, nazdravljao i tako dalje. Glavni zabavljač. I oprostite, mnogi su ga se sjećali i on je imao dovoljno snage da zaposjedne mladu osobu. Evo čitavog odgovora na pitanje kako se to događa. To je fizika, prijatelji, banalno. Da, čini se, kad se gleda sa strane, ako je čovjek udaljen, pa kad sluša naš razgovor, on je kao, pa mi smo kao, znate, najblaže rečeno, pobjegli iz paviljona broj 6, došli u studio, sjedimo i filozofiramo. Ako iskreno pogledaju unutra, pronaći će sve te situacije, jako puno njih koje opisujemo. Znaš, jako puno ljudi, kad ih manipulira podosobnost, nisu u stanju pogledati u sebe i podosobnost će samo braniti svoje pozicije. I kad čovjek osjeti da ljudi govore istinu, podosobnost će reći, ma kakvi, to je šizofrenija. To je nemoguće. Jasno, oštro i sa stavom. Tu je razdvajanje. Kad osjećaš i shvaćaš dok slušaš naredbu da nije moguće i nema rasprave. Onda, prijatelji, ovdje vrijedi razmisliti. Ovo je jednostavan primjer kako se očituje podosobnost, dominantna, koja vas vodi u pakao. Dakle, sebi u ropstvu. I o tome vrijedi razmisliti. Da, usput vrlo često se vidi u komentarima ispod videa na kanalu Kontrola Sjene. Upravo su takve oštre kategorične izjave, to jest odmah se vidi gdje je čovjek već potpuno, da. Potpuno u vlasti sistema. Ovdje opet moramo pristupiti, rekao bih, malo šire, jer s nevidljive strane postoji ocean života i odatle može biti bilo kakav utjecaj, bilo trećih sila ili magijskih utjecaja običnih ljudi, uključujući i podosobnosti. Ali ti ljudi se strašno razlikuju. Ispod videa gdje se govori da podosobnosti mogu ukrasti život živim ljudima, piše i sljedeće, izražavaju sumnje i kažu, kad bi mrtvi stvarno krali život živima, tada više ne bi ostalo ljudi na planetu, jer se previše sjećamo mrtvih i nekako zapravo ne opažamo značajno skraćivanje života. Kako smo živjeli, na primjer, 70 godina, tako dalje živimo, sve normalno, idemo na groblje, sjećamo se mrtvih. Da, sve je super. Da, i sve je u redu. Život nam je lijep. Znaš, mnogo takvih ljudi mogu imati dobar, vesel i predivan život. I to prilično dug. Ali naknadni rezultat, recimo posmrtne sudbine, je nedvosmislen. Ropstvo podosobnosti koja je za njih proživjela život.
Takav tužan ishod je prilično čest. A to što kažu, odavno nas ne bi bilo, davno bi nas pojeli, to je glupost, prijatelju. Čovjek ima, recimo tako, životnu zalihu od najmanje 1500 godina. Da, starima vrlo brzo iz mnogo razloga. Istrošimo se, kemijske reakcije i mnogo tog drugog, informacijski poremećaj, a još i te podosobnosti. Pogledajmo prosječnu statistiku, hoćemo li? Recimo, umjesto da čovjek proživi 100 godina, doživio je 70. A zašto? Tu nalazimo 1001 razlog. Bio je bolestan, ovo, ono, slično. Jeste li sigurni da je stvarno tako? Ili mu je neko ipak pojeo 30 godina života? Jednostavno pitanje. Uzeo sam vrlo jednostavan i mali primjer. Ali nije bitna duljina života, već njegova kvaliteta. Kad čovjek živi sretno i pun je života, ili kad je iznutra prazan, juri, recimo s jednog kraja na drugi, i ne razumije što mu treba i ne može se ostvariti i pronaći se i što god postigne uznemirenje, znaš, nestabilna psiha. Zašto? Da, nitko ne negira da su tu psihički poremećaj, egoizam čovjeka. A tko potiče? A tko čovjeku kvari život? Tko ga tjera da ispoljava emocije? Tko ga tjera da čezne, osjeća se usamljeno? Tko od čovjeka pravi budalu? Jednostavno pitanje. I odmah kaže, neprijatelj je tamo, vani, jer te treće sile, nazovimo ih tako, uvijek se skrivaju i uvijek pokazuju čovjeku kao osobnosti neprijatelja negdje u vanjskom. Stoga mnogi ljudi jednostavno ne žive, samo postoje, preživljavaju i u nekom traže neprijatelja. I onda je kriv netko od političara, netko od rodbine, prijatelja, šef, tko god. Ali zapravo je kriv čovjek kao osobnost, jer se nije duhovno razvijao. I jednostavno njime manipuliraju, jedu ga. I on sam to ne primjećuje. Tko je onda kriv? A to što bi nas davno pojeli, ne bi. Jednostavno ne bi, reći ću tako. Da pojasnim. Mi zavodim fjer. Pokrenemo farmu, tamo uzgajamo ovce, na primjer. Tek smo ih počeli uzgajati, uzeli smo ih i pojeli. Je li to dobar posao ili loš? Ili je bolje šišati im krzno, razmnožavati ih i tako dalje? I povećati broj u svom stadu. Ne posjeća li vas to na nešto? Pustiti čovjeka malo u duhovno, pa mu onda uzimati energiju koja također... Dati nadu, pa je onda oduzeti. To je banalna manipulacija. Ako se udubimo i općenito pogledamo kako ovaj svijet postoji zadnjih 6000 godina, vidimo činjenicu da ovaj svijet se više i više vodi mrtvi, a ne živi. I to je također tako. Stoga se nema čemu čuditi. Pitanje Igore Mihajloviću, može li viđenje podosobnosti ili recimo umrloga u snovima biti dobar znak? Oni opisuju takve situacije. Nikada. Situacija je sljedeća. Vidio je u snu umrloga, ujutro se budi super raspoložen, pun energije, osjeća nekakvu euforiju i na temelju toga stvara se dojam da vjerojatno postoje situacije kada čovjek sanja umrlog i to je dobar znak. Nadahne ga. Opet, mrtvi dolaze jesti, a jedu vaš život. Ponekad čovjek sanja o pokojniku i probudi se u čežnji, u tuzi, u lošem raspoloženju, vidio je rođaka, razgovarao je s njim, savjetovao ga, nebitno. A ponekad je čovjek zaista, kako kažeš, veseo, dobro raspoložen, tako živahan. Ali, ako mu napravimo analizu krvi, što ćemo vidjeti? Endorfina. Upravo tako. A zašto? Zato što tijelo u to vrijeme kompenzira. Dakle, to je kao kompenzacija. Kada dođe to čudovište, ne može se drugačije nazvati, uzrokuje takvu štetu organizmu da naš organizam to doživljava kao ozbiljnu, skoro smrtonosnu traumu. Razumiješ? Ta trauma koja se događa na energetskoj razini utječe na sve. Čak i na rad živčanog sustava, baš na sve, nećemo nabrajati.
Ali u to vrijeme, dok tijelo broji gubitke, kao da smo izgubili puno krvi ili su nam odsjekli ud, što ono radi? Uključuje upravo te kompenzacijske mehanizme. Upravo tako. A kompenzacijski mehanizmi su ti koji stvaraju euforično raspoloženje koje čovjek tada osjeća. Dakle, zapravo su ga još više izjeli, još više života, tih životnih sokova. Upravo tako. Jednostavno pitanje. Uzmimo inkube, sukube i slično. Šta oni pružaju? Euforiju. To, ali što rade? Proždiru, vežu, dominiraju. To su obične treće sile. Ali ako usporedimo, jaka aktivna podosobnost i sukubi, tko je opasniji za ljude? Tu je odgovor, zar ne? Naravno da je podosobnost, pogotovo jaka podosobnost. Jer bit ćeš je rob, a nikada nećeš postati rob sukuba. Zašto? Da, on te može jesti, može te dovesti do samoubojstva, do bilo čega. Tjera te da razmišljaš, brineš se, budeš nervozan. Mehanizam je vrlo jednostavan. Pa recimo, protresete da pokupi kajmak. To je njihov smisao. Jednostavno žele jesti i to je to. Zadovoljiti svoje apetite i odu. Ostaviti kao nagradu dobro raspoloženje ili tugu. Kad to prođe, nastane praznina, tuga, čežnja i čovjek više ne može odoljeti, već ga vuče. Zašto? Jer postane kao narkoma. Međutim, organizam se drastično iscrpi. Da, opasno je, možeš umrijeti. Ali podosobnost također čini robom onoga nad kim dominira. Zašto? Biznis. I gledaj, mi u ovom svijetu gradimo odnose. I sam svijet stvaramo praktički zrcalno u odnosu na taj svijet mrtvih, gdje dominiraju podosobnosti. Opet, hijerarhija, dominacija, beskrajna pohlepa, nezasitnost. Nije li tako? To je zastrašujuće prijetnje. Jer samo mrtvi to mogu donijeti u ovaj svijet. Trebali bismo drugačije. Ovdje treba dominirati život, a ne smrt u ovom svijetu. Da, ljudi također pitaju, na primjer, kada im mrtvi dođu u snu, iskažu brigu govoreći puštam te, molim te živi, ili naprotiv kažu zašto toliko žaluješ, dosta je, pusti me napokon. Je li moguće da podosobnost pokaže takvu brigu za čovjeka i može li podosobnost uopće pustiti? To je moguće samo pri prilazu na novu razinu, znači kada je slab kontaktni utjecaj, ali kad podosobnost može doći do osobnosti, recimo rođaku, vrlo bliskom prijatelju, kontaktnoj osobi ili objektu. Kada podosobnost može samo doći u stanju faze spavanja, dok ovdje, u ovom slučaju, ona prelazi na potpuno novu razinu. Odnosno, kada osobnost već ne primjećuje taj kontakt, jer i oni imaju, recimo, stupnjeve rasta. Što više snage podosobnost dobije, to jača postaje, što znači da je njen utjecaj veći. Zašto je to opasno? Poješće više života. To je smisao. A da podosobnost nekoga pusti, to se ne događa. Situacija je ovakva, Igore Mihajloviću. Prijatelji kažu, u jednoj od emisija govorili ste o tome da mrtvi stvarno utječu na one koji ostaju ovdje i sada su živi. Jako. Tko ne zna za takve slučajeve? Bila je, daću jednostavan primjer, bila je jedna obitelj da, recimo da je muž umro nakon 3 mjeseca ili 2, obično unutar prve godine žena je umrla. Ili obrnuto, žena umre, umre muž i slično. Koliko je takvih slučajeva? Da, sa psihološkog gledišta to je objašnjivo. Ljudi su živjeli zajedno, proživjeli život 10 ljeća zajedno, čežnja i slično. Čak i među mladima to se često događa. Dobro, voljeli su se, žudjeli i tako dalje. Ali kako objasniti da je većina tih smrti na sasvim drugim razinama? Riješimo to, prijatelji. Muž umre, prođu 3 mjeseca, žena doživi prometnu nesreću i jednostavno pogine. Žena umre, muž padne sa visine na poslu i razbije se. Da, mogao je biti psihički poguran i slično.
Nije zbog tuge. Oprostite, kad dođe do traume koje čovjek nije uzrokovao ni na koji način, izvana, dakle, nije da je izašao na cestu, skočio pod vlak i slično, ali u ovom slučaju da, mogao je sam skočiti s visine. Ali kad se dogode samo izazvane nesreće koje mogu nastati samo zbog nekih izvanjskih činbenika ili ih stvara netko vrlo moćan ili recimo tako, mora se ići duboko, skoro u područje znanstvene fantastike za to objasniti. Pa kakvu moć posjeduju mrtvi da utječe na slične situacije? A toga ima jako, jako puno. Nije li tako? Evo pitanja naših gledatelja. Kako je moguće čak i ako ne koristiš sliku i ime, da se pod osobnosti ne bi mogle tobom hraniti? Čak ako se pod osobnost nalazi u drugom tijelu, u drugoj energetskoj strukturi. Ali preko čega još može doći do utjecaja pod osobnosti na one koji su ovdje ostali živjeti? Recimo ovako, kvantna isprepletenost. Izrazit ću to jednostavno. Jer se koristi ista ona sila vril. A kakav za silu vril može postojati, recimo, prostor ili zaštita? Može li je išta zaustaviti? Ne. Da, moguće se zaštititi od elektromagnetskog djelovanja, ali kako ćemo se suprotstaviti međusobno povezanim česticama ili kvantnim procesima? Za pametne ljude, opet ponavljam, podosobnost se izravno povezuje s onima do kojih zna put, a ona zna put do onih s kojima je dosta često bila energetski pomiješana. Dakle, to je kolega na poslu, radili ste zajedno 20 godina, sjedili ste za jednim stolom, vaše energetske strukture su se dodirivale, kolega je umro, hranit ćete ga. Kad se sjetimo nekog čovjeka, kada tugujemo ili budemo emocionalni, dobrovoljno ga hranimo. Ali to što ih dobrovoljno hranimo je sitnica u usporedbi s onim koliko ih nehotice hranimo. Upravo to ne shvaćajući. Zaista je tako. A ako je rođak dalje, odnosno neki čovjek s kojim zapravo nisi puno kontaktirao, može li on utjecati na čovjeka? Ako čovjek nije puno kontaktirao s umrlim, ako recimo ne osjeća tugu, ne prisjeća ga se i također nema nasljedstva od preminulog, onda ga baš briga za tu podosobnost. Nema tragova. Opet se vraćamo na te, da tako kažemo, tragove kojima ide pod osobnost. Kao vlasništvo. Pa, na primjer, čovjek je pola života izrađivao kalj za cvijeće, oblikovao ga od gline, uložio je puno svog života u to, snagu i pažnju. Dobro, nek bude kalj za cvijeće. Prodao ga je, dobio, odlučio ga je prodati i za njega je dobio $3. To je rezultat mnogih sati njegova života. To je ekvivalent. I koja je razlika? Uostalom, vezan je za to. Uzeo je ta $3 i kupio prsten. Do duše, sa cirkonom, ali je kristal. I njegova energija se već pretočila iz kalja za cvijeće preko dolara u cirkon. A to je čvrsta struktura koja može pohraniti memoriju. Dakle, u ovom slučaju, čak ni daleki rođak, već uopće potpuni stranac, ako je podosobnost jaka, i sve to joj je jako vrijedno, ili se bavila magijom, a što je magija? Fokusiranje na nešto. To je pravo igranje sa silom vrilom. Onda, oprostite, svo takvo kamenje dobro upija i zadržava informacije. Može li utjecati? Da. Ako čovjek, na primjer, dobila si prsten od nekoga, ne baš dobrog čovjeka, i kad se nađeš u stresnoj situaciji, a on je na tebi kroz taj prsten, ovo čudovište može doći k tebi i jednostavno zadominirati tobom. Da, to je strana podosobnost. To je davno umrli čovjek, ali pojam udaljenosti i prostora za silu vril, isto kao i sa kvantnim procesima,
Potpuno je drugačiji od našeg svijeta. Reći ću tako pažljivo. Potpuno drugačiji. Inače, što se tiče nakita, ima dosta mističnih priča vezanih uz obiteljski nakit koji se nasljeđuje i u kojima su pravo kamenje ili dijamanti. Što je kamen gušći, recimo da je kristalna rešetka gušća, to više informacija može sadržavati, kao formatiranje USB. Stoga, zašto se cijeni kamen s većom gustoćom, recimo dijamant? U usporedbi s drugima ima veću gustoću, što znači da je informativnije. Zanimljivost vezana za te dragulje je da svatko tko postane vlasnik tog dragulja naići će na nesreću. Znači, to zadesi svakoga kome padne u ruke. Tu se čak vide i određene pravilnosti. Postoji priča o jednom dijamantu. Prvi vlasnik nabavio ga je tako što ga je ukrao od čovjeka kojeg je bacio s broda. I pokazalo se da su svi kasniji posjednici kamena također pali s visine. Drugim riječima, umrli su na način da su se ili sami bacili kroz prozor ili... Dakle, priča nije počela s time. Priča je počela s time kako je onaj od koga su uzeli i bacili s broda, kako je on došao do tog kamena. On je u njega uložio puno više od svih ostalih i bio mu je iznimno vrijedan. To je bilo nešto sudbonosno u što je on polagao nadu. Znači, držao je taj dijamant u rukama, divio mu se, ulagao svoju pažnju, kovao planove i nade. To mu je bila njegova budućnost. Međutim, budućnost su mu uzeli, a njega bacili. A onda su dobili što su dobili, ili tako? Da. Da. Dakle, podosobnost je toliko jaka da prati trag. Tog kamena. Prati trag tog kamena, odnosno osjeća ga. I naravno, ako dođe do nekog živog, podosobnost će isprva izjedati čovjeka, a onda učiniti da on, pa recimo tako, učiniti tog čovjeka svojim robom, ali preko pada sa visine. A takvih je primjera mnogo. Prolistajte povijest, čitajte, prijatelji. To nije vezano samo za drago kamenje, ne samo za nakit, nego da, za slike. Sa slikama, da. Zar nije tako? Inače, postoji priča o slici, nazvanoj Uplakani dječak, tamo... Da, poznata je. Da, same okolnosti pod kojim je slika nastala također su čudne. Pokazalo se da... Nisu čudne, nego su temelj cijele današnje sudbine. Ono što je pokrenulo cijeli lanac. Naravno, naravno. S ovom slikom... Reci onda našim prijateljima, jer oni to ne znaju. Da, ispostavilo se da je autor slike koristio kao model vlastitog sina. Htio je naslikati uplakanog dječaka, ali dječak nije htio plakati. A otac, koji je znao da se dječak boji vatre, palio je šibice pred njegovim licem i jasno da je dječak plakao. Sve dok dječak u jednom trenutku nije viknuo ocu, spali sebe. Dječak je na kraju umro od upale pluća nakon nekoliko tjedana, a ubrzo zatim i otac je umro, izgorjevši u toj kući. Zatim se, nakon nekog vremena, priča povezala s reprodukcijom ove slike, a pritom uopće nije bila skupa. Jedan je vatrogasni inspektor otkrio pravilnost između požara koji su u to vrijeme zahvatili Englesku. Primijetio je da u svim požarima gdje su kuće izgorjele do temelja, gotovo jedino što je ostalo nakon požara je bila ta slika, upravo kopija uplakanog dječaka. Pa ispada da je ona izazvala takve okolnosti. A ključno je bilo dijete koje su mučili i zlostavljali. I ta je sila unesena u samu sliku. Ovdje je čak riječ o kopiji, ali ipak je radilo, odnosno ostavila je trag. To je odgovor. A takvih je primjera mnogo. A kako ih objasniti u smislu slučajnosti, u smislu pravilnosti? Da. To potpuno uništava sve naše teorije, pretpostavke, svo naše razumijevanje ovog života. Mislim na običan život. Zašto? Jer htio ili ne htio, bio ti ateist ili što god. Uopće, najveći ateist kojega sam nikad sreo je moj prijatelj, iskreno govoreći, koji apsolutno ne sumnja da postoji Bog i da postoji vrag. Ali on je već, recimo, dovoljno zreo. A ipak se još uvijek pokušava dokazati, shvaćaš?
Kome se dokazuje? Ne znam više. Meni više, ali ipak dokazati, još jednom dokazati se. Otkriva istinu svaki put kad se svađa sam sobom. Da, potpuno točno. Ne, on se zapravo ne svađa, nego je tako, kad se sjetim kakav je bio kad smo se upoznali, bio je pravi ateist. Sljedeće pitanje Igore Mihajloviću o tome kako nasljedstvo, imovina i predmeti nakon smrti utječu na čovjeka. Izravno. Pa recimo da će sada biti puno pitanja, vjerojatno bismo htjeli odmah malo priupitati. Znaš što ću ti reći, to je vrlo problematična situacija. Da. A znaš čime je uvjetovana? Ljudskom pohlepom. Kada ljudi iz vlastite pohlepe lišavaju sebe budućnosti. I to je istina života. Stoga otkrijemo što je više moguće, tako da se ne moramo vraćati na to. Jer tema podosobnosti i posmrtne sudbine, to je ljudima zanimljivo, razumijem. Ali meni je ipak puno bliže i zanimljivije govoriti o Božjoj kući. Htio bih da postane kuća svih nas, prijatelji. Svakog od nas. To je zanimljivije. Ali pravo znanje oslobađa, zato takve teme da one... Ali znaš, reći ću ovako. Mnogo ljudi koji dolaze Bogu kad shvate da postoji vrag, koji se susreću s tim podosobnostima, sa trećim silama, koje život doista toliko pogodi da ni psihijatrija, ni fizika ne mogu ništa objasniti. I sve im što im preostaje je shvatiti da postoji Bog. A kad se počne obraćati Bogu i već čvrsto stajati na duhovnom putu, znaš, mnogi od njih potajno zahvaljuju đavlu zato što postoji i zahvaljuju Bogu što je stvorio vraga, jer da nema vraga, ne bi poznavali Boga. A da ne poznaju Boga, ne bi stekli život, a takvih je anđela mnogo. Istina je. Idemo. Igore Mihajloviću, naši će se gledatelji sada sigurno sjetiti da su oni ti koji posjeduju imovinu ili predmete i tako dalje od ljudi koji su otišli na onaj svijet. I pitanje je kakav utjecaj to ima na njih kao osobnost. Objasnit ću. Ako već imaš stvari, a ljudi su odavno otišli, koristi ih prijatelju i uživaju u tome. Već si nadrljao. Da, to je istina života. Prisjetimo se prošlosti. Čovjek umre i svoje najvrijednije stvari s kojima može biti vezan, njegove stvari će biti položene u grob. Da, da. I što starija vremena uzmemo, to se češće događalo. A bilo je i ovo. Kad bi čovjek umro, spalili bi mu kuću. Uzmimo predsumerska doba, tripjelska kultura. Što se događalo? Da, palili su kuće, čak i cijele gradove. Čitave gradove? Svakih 50 godina. Zašto? Danas znanost to pokušava objasniti tvrdnjom da su ljudi živjeli 50 godina, posjekli drveće, uništili prirodu, narušili ekologiju, zemlju i raselili se drugdje. Ali pogledaj dajmo pobliže kako je bilo u tripiljskoj kulturi. Sve su oplemenjivali, koristili gnojiva, koristili su ekološki čista gnojiva. Dolazili su na neplodno tlo i činili ga plodnim. Nisu ga mogli uništiti, nikako. Oko naselja nisu sjekli stabla. Kad bi im trebala drva, uglavnom bi ih dovozili iz daleka. I naprotiv pobrinili bi se za sadnje drveća oko svojih, recimo, naselja. Onda se nudi zaključak. Zašto? Jer na takav način, kad bi odlazila cijela generacija, potpuno bi promijenili grad. Dakle, ljudi su nekada znali da je bolje otarasiti se, da tako kažem, onih koji nisu otišli Bogu, tada je i njima samima lakše doći Bogu. Oni ti ne stoje na putu i ne sputavaju te. To je bit. Dakle, na taj način bi se otarasila nasljeđa mrtvih. Stoga im je bilo lakše svakih 50 godina izgraditi novi grad i preseliti se tamo sa živim ljudima. Ali stvar je u tome da prije nego što su spalili grad, puštali su stare ljude da prožive i brinuli se za njih. A kad bi i posljednji starac umro, tada bi sve spalili i ništa ne bi ponijeli.
Što se sada događa? Sada, oprosti, čovjek još nije umro, još nije pokopan, a rodbina se već tuče oko imovine. Kome će što pripadati? Nije li tako? I kakav je to život? Kakav je to svijet? I kakva je sudbina naših ljudi? Jednostavno pitanje. Imaju li unutarnju radost? Teže li oni Bogu? Ne. Među njima je dominacija ista kao među demonima. Po čemu se danas živi razlikuje od mrtvih? Jednostavno pitanje. Samo po tome što još uvijek mogu učiniti pravi izbor. Mrtvi više ne mogu. Zar nije tako? Dakle, kroz tu imovinu i predmete pokojni pod osobnosti oduzimaju život čovjeku? Jednostavno pitanje. Čovjek je cijeli život proživio. Nije išao Bogu. Silu nije trošio za ono što mu je, zašto mu je ta sila dana. Ne za stjecanje života, već za stjecanje materijalnih dobara. Gradi kuću, zarađuje, štedi za rodbinu, nebitno. Radi čega? Odmah ću odgovoriti na jedno pitanje. Smatram to vrlo važno. Zašto gotovo svi pokušavamo nagomilati što je više moguće kako bismo ostavili nasljedstvo svoje rodbini i obitelji? A neki od nas, bez obzira na sve, čak pribjegavaju ubijanju ljudi. Ubijaju ih masovno. Da bi nagomilali više novaca i ostavili ga svojim voljenima. Radi čega? Jednostavno pitanje. Uostalom, nitko neće odbiti tako nasljedstvo. Upravo to nasljedstvo će ga hraniti nakon njegove smrti. Brinu li se oni tako za svoje voljenje, za svoje djecu ili unuke ili za sebe? Odgovorite sebi iskreno, prijatelji. Jer kada se priča o životu i smrti, treba biti maksimalno iskren. Bez obzira koliko to utječe na našu psihu, ma koliko nam to bilo teško percipirati, recimo danas u ovom potrošačkom formatu, kada su svi duhovni principi već uništeni. Ali još uvijek želimo glumiti čovječnost. To stvarno svakako treba učiniti. Po mom mišljenju, da ljudi čuju, a možda će neki i razumjeti da je nasljeđe mrtvih mrtvo. A mrtvi uvijek dolaze po svoje nasljeđe. Zašto? Zato što su ga radi toga i gomilali. Ta imovina koja nakon smrti rođaka tako bijesomučno dijelimo, upravo je ekvivalent života pokojnika. Sve je ovo vrlo ozbiljno. Hoće li doći? Naravno da će doći. To je izravan put, to je njegov život, to je sila njegove pažnje. To je ono u što ju je uložio i zašto je dao svoj život, da bi osigurao posmrtnu sudbinu. On je to shvaćao na podsvjesnoj razini, ili od svojih gospodara, od jačih podosobnosti, koje su mu već spremale takvu sudbinu. Dok često, a to vidimo u našem svijetu, kada recimo doslovno luđaci, drugačije se ne može objasniti, ili šizofrenija, ili podosobnost. Ljudi rade stvari da bi nešto nagomilali, koje nijedan normalan čovjek nikad ne bi radio. I tako iza sebe ostavljaju golemo nasljedstvo. Hoće li ono nekome donijeti sreću? Hajdemo pratiti jednostavno, uzmimo bilo koga. Neki će reći, uzmimo kraljevske obitelji, jer kod njih je sve dobro, zar ne? Zapravo su predavali. Tu je također zanimljiv slogan, da, kralj nikad ne umire. To je odgovor. Nikad kralj ne umire. Oni se hrane i sami već postaju, znate. Nitko iz tih obitelji nije stigao raj. Je li to vrijedno toga? Jednostavno pitanje. Prolazni život da bi naslijedio krunu, naslijedio nesagledivo bogatstvo i slično. Obiteljski dragulji i metak praktički je sve na to zavezano. To je ogromna količina. Postoji hrpa podosobnosti koje se prenose s koljena na koljeno. Iz koljena na koljeno, da tako kažem. Ljudi postaju podosobnosti. A u čemu je smisao? Izgubiti život? Zamijeniti ga za trenutno zadovoljstvo? Koliko god dug bio naš život ovdje, čak 100 godina ili 1000 godina, prohujat će kao trenutak. Ako mladi sumnjaju, popričajte sa starima, a oni koji su već jednom nogom tamo. I ako ih navedete na otvoren razgovor, oni će se prisjetiti sebe i osjećati se kao malo dijete koje se igra s lutkama u pješčaniku. Это правда.
To je istina života, jer život jako brzo proleti. A kad ga tratimo na mrtve, to je strašno. A još je strašnije kad sami sebi stvaramo probleme. Opet, to je pitanje imovine. Razumijem. Da, važno je. To je doslovna pohlepa. Zašto? Kad dobiješ nasljedstvo, već razmišljaš kako će ti život biti bolji, da. Kažu, hvala Bogu što su ti ostavili nasljedstvo, sada si možeš priuštiti više nego prije. A što si možeš priuštiti? Hraniti pokojnika. Koliko god za života bio dobar čovjek, ali se već pripremao da postane podosobnost. Svaćate. A nasljeđe svetaca, to je druga stvar. Stoga, ako se spremate ostaviti nasljedstvo, poručiti nešto, nastojte prije svega postati svetac. Dat ću jednostavan primjer iz života. Dva brata. Umre majka i njima ostane dvosobni stan na periferiji. Jedan od njih je imućan, ima vrlo ozbiljan posao u kontrolnim tijelima. Već se pobrinuo za tri generacije naprijed. A drugi je u biznisu, također vrlo imućan. I oni se svađaju, ne mogu podijeliti stan. Pritom su obojica potrošili 10 puta više na odvjetnike nego što košta stan. On, oprosti, kad slavi rođendane u restoranu, ostavit će puno više od cijene tog stana. Na pitanje, momci, jeste li vi ludi? Zašto to radite? Znaš što su odgovorili? Iz principa. Ipak je to mamin stan. Svaćaš? Što zapravo stoji iza toga? Iza toga stoji majka tiranka, koja je bila tiranin tijekom života i nastavlja dominirati njima. Oni se između sebe bore na pravo da je hrane. Jer oni su već njeni robovi. Drugačije se ne može objasniti. To su zakoni druge fizike i drugog života. Oni koje ne poznajemo, koji su sakrili i brisali kroz stoljeća, jednostavno nas pokušavajući nasamarati. Ali oprostite, istina izađe na vidjelo čim čovjek napusti tijelo. A još je strašnije to što svatko od nas osjeća da je to istina. Osjeća i razumije, ali ne može prevladati. To je nasljeđe mrtvih. Čovjek razumije da bi radije sve to spalio ili odbacio, ali pohlepa, banalna, najniža pohlepa, na to se uhvate, na svoje najniže osjećaje. Opet postoje, da tako kažem, mogućnosti kada se daju desetine, dvadesetine i slično. Da, to funkcionira. Međutim, i ovdje postoji nijansa. Na primjer, čovjek dobije nasljedstvo i nebitno je li ogromno ili... Ili kalj za cvijeće, da. Kalj sa cvijećem, nebitno, ali to cvijeće je uzgojio onaj tko je umro. Recimo da je to njegov trag u ovom svijetu i rezultat cijeloga života. I čovjek dobije to nasljedstvo. On ga ne želi baciti i što će s njim učiniti, jel' tako? Ili ne želi zapaliti taj cvijet? Da, da, da. Pa, sviđa mu se. Već smo u jednoj emisiji pričali o latijarima da su davno uvedene desetina i dvadesetine. Ako je čovjek bio normalan, taj koji je ostavio nasljedstvo, tako, običan čovjek koji nije služio Bogu, niti se obazirao na đavla, jednostavan čovjek, ajmo reći, potrošačkog formata, bolje je da prije 9. dana, recimo uključujući 9. dan, da desetinu kako bi ta podosobnost stekla mir. Onda čovjek može sigurno koristiti taj cvijet. Ali ovdje je opet nijansa. Već smo pričali o tome, ali ću ponoviti. Ako je čovjek varao, bio lažov, znaš, varao na vaganju. Da, varao je na mjerenju, na tržnici. To je islamu zabranjeno. Da, tako kažem, nepošteno zarađivao. To je već dvadesetina. To se spominje čak i u Tori. Za tu se desetinu znalo već u predsumersko doba.
Znači, to je doista ono što su uveli alatijari, kad se kreativni svijet počeo urušavati i prelaziti u potrošački format, da bi pomagali. Objasnili smo, nećemo se ponavljati, ljudi će pogledati. Ovo pravo su dali alatijari, ali, oprostite, tko su alatijari? Oni su bili doista sveti. Zašto? Zato što su živjeli od Boga, duhovnog svijeta i služili mu. 95 svoje pažnje trošili su na stvaranje ljubavi, na njen razvoj. I to su uistinu sveti ljudi. Posljednja desetina, tako ću reći, koja je stvarno radila, to su prvi krugovi, tako ću ih nazvati. Ili ih također možemo nazvati alatijarima, kod templara. Tamo da, tamo je radilo. A poslije, desetina je ostala. Postoji tradicija darivanja imovine mrtvih hramovima. Pa to je tradicija. Darivali su. Da se nekako očiste. A zašto su predavali imovine? Oprostite, prijatelj, sad ću malo nastaviti ovu temu, a onda će se vratiti na prethodno da bude razumljivo. Tatjana je upravo spomenula da se sva imovina pokojnika davala hramovima. Zašto je bilo tako? Jer ako je čovjek na sebi imao tuđu krv, ako je obnašao nekakvu funkciju, davao zapovjedi i po njegovu nalogu oduzimalo su tuđe života, onda se čovjek koji je zarađivao, naglašavam, na tuđim životima, ne može nikako otkupiti. Nikako. I ni od koga. To je presuda. I da ne bi na sebe preuzeo taj grijeh, sav njegov imetak, sve je to predavano upravo alatijarima. U ovom slučaju alatijarima, znači onima koji su bili sa templarima. A u vrijeme, recimo, drevnih alatijara, imovina se davala njima. A oni bi je jednostavno dijelili po zajednici. Odnosno, kad je dobio alatijari, oni prekidaju lanac. Zašto? Zato što oni uistinu služe Bogu. I nema prokletstva, nema podosobnosti i nijedan mrtvac ne može ih dosegnuti. A što će učiniti s tim, to je njihovo pravo. To jest, mogli su ga darovati, razdijeliti, učiniti bilo što. Ali u vrijeme drevnih alatijara tek su se počeli pojavljivati ljudi koji su profitirali na tuđim životima. Bilo je to vrlo rijetko, a u doba templara bilo ih je već mnogo. To je upravo dovelo do toga da se nakon njih bilo je pokušaja i prije njih, ali uglavnom poslije njih, imovina pokojnika se već predavala hramovima, crkvama i tako dalje. Ali, iskreno govoreći, ali da, kad je u pitanju imovina čovjeka koji je druge ljude lišavao života i bio je toliko grešan da je bilo bolje odreći se imovine, dati je nekome, ali onda su se pojavili problemi sa onim hramovima koje se je uzimale. Zašto? Dolazili su za nju. Mnogi su hramovi gorjeli i mnogi su svećenici koji su to primjeli loše završili. A često u tim vremenima, recimo, lokalni knezovi predstavljali su se kao crkvene vođe i uzimali su ta imanja i u pravilu su vrlo loše završavali. Zašto? Jer to je stvarno prokletstvo. To je grijeh koji se ne može oprostiti, kao kad čovjek zarađuje oduzimajući tuđe život. To je užasan grijeh i nikada nikome neće biti oprošteno tko se time koristi. On će sigurno postati podosobnost. To je strašno. A u današnje vrijeme, reći ću jednostavnije, bila to desetina ili dvadesetina ili imanje ili nešto drugo, kome? Jednostavno, prijatelji, svećenicima, budimo iskreni, prijatelji, kako može, recimo redovnici, da, oni trebaju služiti Bogu. Koliko danas košta, iskreno, prijatelji, postati redovnik i dobiti čeliju samostalno?
To košta novac. Ponekad košta puno novaca da bi se postalo redovnik, da bi se kupilo ćeliju, osobito na svetim mjestima i slično. Zašto nam je, zato nam je takvo redovništvo? Čime se bave naši svećenici, bez obzira na religiju? Toliko su zaokupljeni svakodnevnim životom, Bože sačuvaj. Žive li oni u režimu da, oprostite, posvećuju barem 90% svoje pažnje isključivo Bogu? Naravno da ne, a to je osnovni princip i smisao. Može li on prekinuti taj lanac? Ne može. Dao si desetinu čovjeku, pa prvo, to ne djeluje ako je samo jedan čovjek. To ću odmah reći, to jest mora biti grupa ljudi. Alatijari, to je grupa ljudi. I tako, kad se njima preda, da, u tom slučaju lanac puca. Zašto? Našim jezikom oni su sveci i naravno da se to na njih ne odnosi. Dajući im ovaj dio na temelju prava alatijara, čovjek koji je umro, recimo, do devetog dana, uključujući i njega, dobiva mir, zaspi i to je sve. I tada čovjek koristi 90% imovine pokojnika kako želi. Ona je već čista, očistila se. Ako je čovjek bio prljavih ruku, kako smo rekli, onda je uvedena dvadesetina, da. A ako je čovjek bio, recimo, toliko grešan da nije moglo biti oprošteno, tada je sva imovina predavana. I tu dolazi do izražaja pohlepa. Pa kako suvremeni čovjek, dobivši nasljedstvo, još ako je bogato, pa ako je čovjek ubijao druge ljude ili izdavao naredbe da se nekome nešto uzme ili nekoga ubije, takvi ljudi su obično bogati, zar ne? Kako ćeš nekome ostaviti veliko nasljedstvo? To je džakpot za njega. Ili ćeš ga spaliti, jednostavno uzmeš i uništiš, tako da ga nitko ne dobije. To je ipak džakpot života, kako kažeš. Ali taj džakpot će dovesti do takve posmrtne sudbine da kad čovjek postane pod osobnost, počinje shvaćati da bi bilo bolje da se tada okrenuo i otišao. Jednostavno rekao, ne poznajem tog pokojnika, nemam nasljedstva. A što ako čovjek proda nasljedstvo? Proda kuću ili... U čemu je razlog? Tanjice, razumijem da će ljudi imati mnogo pitanja. Jako puno. Razgovarajmo o tem, u redu. Objasnimo. Čovjek je primio nasljedstvo i nije ga koristio. Nije ga koristio, već prodao. Naprimjer, stan, jednostavno ga je nekom prodao. Da, on je preuzeo nasljedstvo. To je prvo. Raspolaže njim, prodaje ga, to je drugo. Jer nije ga odbacio i nije otišao, nije ga spalio, uzeo ga je. Uzeo je na sebe sudbinu mrtvaca. Već je postao njegov rob. Već ga je dužan hraniti. Svaćaš? Otvorio je vrat. Nadalje, prodao ga je. I koja je razlika? Zamijenio, prodao. U našem svijetu postoji novac. Daću ti primjer. Dobio sam, recimo, 10 dolara. Zamijenio sam ih za 10 eura. Primjerice, prijatelj. Ne razmišljajmo o tečajima. 10 eura za 10 funti, da. Onda, koja je još valuta? Pa neka... Jen. Da. Promijenio sam ih za 10 jena. Nije važno koliko sam ga puta i za što promijenio. Jedan je trag, razumiješ. Znači, već si koristio od jedan ili dan, prodao, nije bitno. Čak i na minutu, čak i ako u toj minuti samo potpišeš, ti si to prihvatio. Jer nisi odstupio od tog bogatstva ili od tog nasljeđa i slično. Znaš što bi bilo super? Da su ostali dugovi. U ovom slučaju reći ću, to je super. Dugovi se mogu otplatiti, to je materijalno. Zato ništa niste primili, niste vezani. Tada sigurno ništa ne dugujete pokojniku. To je smisao. Znaš. Znači da vas ne može jesti. A snosi li odgovornost samo onaj koji je primio novac ili oni ljudi koji recimo kasnije žive u stanu, kupci? Ne. Samo onaj koji... Kupci ne snose nikakvu odgovornost, samo nasljednik. Samo nasljednik. Nije bitno u kakav ekvivalent ga je pretvorio. Znaš, neka to bude najluksuzniji stan. Ne znam gdje su najskuplji prijatelji, sami razmislite gdje. Najskuplji stan na svijetu i čovjek ga zamijeni za čokoladicu, svaćaš.
Uzeo je čokoladicu, izašao i dao je djevojčici. Eto, htio je pokazati kakav je frajer. Pitanje, hoće li patiti oni koji su kupili? Ili djevojčica koja je uzela čokoladicu? Ne, nikako. A što se njega tiče, nema veze što mu više ništa nije ostalo. Uzeo je i time je sve rečeno. Svačaš? Još jedno pitanje. Pretpostavimo da je čovjek dovoljno velikodušan da uzme stan i odluči ga dati beskućnicima, siromasima. Tko snosi odgovornost za njegovu upotrebu? Onaj tko ga je dobio. Dakle, učinio je medvjeđu uslugu onima koji tamo sada žive. Dakle, bili su siromašni, a sada su još i postali nesretni. Postali su još i mrtvi, da. A ako ga je samo proslijedio, bez da ga je dotakao, baš ovako, ne želim ga, uzmite, iz takve pozicije. Ali ako je išta uzeo, makar i novčić, onda su ti siromasi postali bogatiji i život im se poboljšao, a njegov se je potpuno srozao. Jer kasnije je puno teže izmoliti. Zašto? Zato što si vezan. Za sebe vučeš još i mrtvaca, a ako mrtvac još ima i gospodara, a obično ima, još je nekoliko puta teže. Znate, Igore Mihajloviću, mnogi ljudi podsvjesno osjećaju da kada im se daju takvi darovi, ne žele ostati dužni, žele nešto dati za njih, čak i ako je čovjek skroman, nije imućan, ali se želi nekako odužiti, to jest kad ne prihvatiš dar, ali izraziš svoju zahvalnost nekim ekvivalentom, bila to stvar ili novac. To je strašno, jer je to razmjena. Ali zašto? Kad dobiješ takav dar, želiš nekako zahvaliti. Zauzvrat. To ti je odgovor. Ne želiš prihvatiti tuđe nasljedstvo. Da, osjećaš. Želiš dati barem čokoladicu. Platiti, da. Kažu, dobila si nasljedstvo, koristi ga. I nije važno kad čovjek dođe do tog nasljeđa, razumiješ. To jest, čovjek je naslijedio imovinu. Može i ne koristiti 50 godina. A onda je počne koristiti. Ili nekoliko naraštaja poslije. Nije ju odbio. Onaj koji će za nje nekoliko naraštaja koristiti, bit će onaj koji će snositi. Onaj koji je primio ne odbaciš i onaj koji je upotrebljava. U tome je paradoks. To je energija, to je sila. A što je nekoliko naraštaja za podosobnost, nekoliko stoljeća ili tisućljeća? Trenutak. Ne, za posobnost to je jako puno. Za nju je trenutak kao vječnost. Za nas to brzo prolazi. Igore Mihajloviću, razgovarali smo o tome da u principu nije moguće dati mir čovjeku koji je oduzeo život drugom čovjeku. Što ako se to dogodilo, na primjer, kao posljedica prometne nesreće? Govorio sam o slučajevima kad se čovjek obogatio oduzimajući života drugim ljudima. A ti sad govoriš o tome da je čovjek oduzeo drugome život ne svojom voljom. Naravno, to nije smrtni grijeh. Čovjek je doživio prometnu nesreću, moglo je biti bilo što, sliska cesta, je izgubio kontrolu nad upravljačem ili nešto drugo. Čak i ako je uzrokovao smrt nekoliko ljudi, on je samo alat u nečijim rukama, ništa više. On je žrtva jednako kao i oni koji su umrli. Isto tako, u slučajevima da se čovjek branio, drugim riječima, nastala je situacija u kojoj nije imao izbora i oduzeo je tuđi život. On od toga nema nikakve koristi, nema ni grijeha. Ali ako izvuče materijalnu korist od toga što je ubio ljude, to je grijeh. To je neizbrisiv grijeh. Dakle, postoji velika razlika. Igore Mihajloviću, ovakva je situacija. Čovjek dobije poklon od čovjeka koji će, recimo, za mjesec ili pola godine umrijeti. Utječe li taj poklon na primatelja? Ovisi o poklonu. Ako taj poklon nije vodič kroz crnu magiju, onda ne utječe. I nije obiteljski nakit. Da, naravno da ne. Kada nešto dobiješ od živog čovjeka,
Što god dobio, dobio se od živih, ali ovdje ne može biti predaje, ali opet ako je od živih, ako je umirući tvoj rođak čarobnjak koji ti želi nešto dati dok je još živ, takva začkoljica. Još jedan detalj, kad smo razgovarali o nekom obiteljskom nakitu ili kristalima, kamenju koji utječu uglavnom na svakoga tko ih naknadno stekne, tako je i s nekretninom. Odgovornost zapravo snosi onaj tko je prodaje. Ali događa se da se ljudi dosele u kuću i osjećaju da energija je loša. Da, utječe na njih. Događa se. To se događa kad se vežu. Ali stanovi rijeđe. Iako u stanovima također može biti, ali češće je u kućama. Pogotovo stare kuće koje se nasljeđuju s koljena na koljena, oni ljudi baš nisu bili dobri. Uđeš tamo i energija je, oprostite, kao groblje. I to napušteno. Iako na izgled sve može blistati u mramor. To je tako. Dakle, to je samo energija, a nije vezivanje pod osobnosti za nove korisnike. To je energija, njeni ostaci. Znaš, to je kao recimo iskidanih fragmenti, kao isječci raznih pjesama koji se čuju istovremeno. Uđeš i nastane nekakva kakofonija. Sve dok ne uspostaviš red i ugodiš svoju melodiju, bit će tako još neko vrijeme. A postoji druga strana. Ako si ušao, a ta kakofonija je toliko glasna da ne možeš uštimati svoju melodiju, onda smatraj da je loša energija pobjedila tvoju. Ali opet sve ovisi o čovjeku. Je li tako? I od obitelji koja je ušla. Tko će se kome prilagoditi? Ili ćeš ti i tvoja obitelj primiti te destruktivne vibracije, ili ćeš ti svojom plemenitošću visokim vibracijama uništiti tu niskost. Sve ovisi o čovjeku. Igore Mihajloviću, što ako ljudi daju svoju imovinu za javnu upotrebu, a da je sami ne koriste? To je predivno. Naprimjer, čovjek dobije nasljedstvo, odrekne ga se bez diranja i prenese sve prava na muzej. Ali ako se radi o nasljedstvu koje je vrijedno da bude u muzeju, onda naravno da neće imati nikakav učinak na čovjeka. Zašto? Zato što je muzej javno vlasništvo. Ovdje je pod osobnost izgubila. Opasno je samo ako je muzej memorijalni posvećen tom rođaku. Nazvan prema preminulom rođaku. U tom slučaju je... Gdje osjetiš atmosferu? Nažalost, to je čest slučaj. Ljudi, stvarno ima poznatih ljudi. Iza njih ostanu stvari i slično. Njihovi rođaki ne samo da nasljeđuju sve, nego će postaviti, kako kažeš, spomenik u sjećanje na svog rođaka. Organizirat će... Muzej, rezidencija, muzej, stan, gdje možeš doći. Puno ljudi dolazi tamo, dodiruju te stvari, prisjećaju ga se i slično. Da, rođaci tamo zarađuju novac kao bonus, ali najvažnije je to što taj njihov preminuli rođak, oni koji je ostavio to nasljedstvo, on kao podosobnost se za to vrijeme hrani. A za njih, za rodbinu, to je važno, jer u tom slučaju ne jede njih, jede one koje su mu doveli. To je istina života. Igore Mihajloviću, što ako su imovinu supružnici skupljali zajedno? Pa to je čest slučaj. A jedan od njih, nažalost, umre. Snosi li drugi njegov grijeh? Svakako. Zašto tako brzo odlaze? Zašto je jedna polovica, kako se kaže, otišla, a druga materijalno vezana za imovinu? Također brzo ode za njim. Zašto? To je odgovor. I onda sve pada na nasljednike. Mnogo je lakše dati desetinu i koristiti nasljedstvo. Od njegovog dijela, ne od svojeg, je li tako? Ali ljudi će reći, ali to je naše, kako ću... Uostalom, zajedno smo stvarali, to je moje. Što je on uopće radio? Ja sam radio, da. Što je on uopće doprinio? Naravno da ljudi dobiju ono što je izabero. Da, shvatiš kolika velika odgovornost pada na one ljude koji, na primjer, postoje prevaranti koji oduzimaju nekretnine umirućima ili osvajači koji tijekom vojnih pohoda ili ratova pljačkaju nečiju imovinu. Naravno, bilo je. A što je bilo prije? Lopovi, pljačkaši grobova. Da, pogledajmo povijest.
banalna povijest koja govori baš o onima koji su nepošteno uzimali tuđu imovinu, tako što su, na primjer, ubili vlasnika i slično. Je li im to donijelo išta dobro? Ikome? Da, u povijesti je zapisano, postao je netko i tako dalje. Ali pogledajmo njegovu lozu i vidjet ćemo kako se to odrazilo čak i na njegovim potomcima. Njemu to je jasno samo po sebi, ali čak i na potomcima. Dakle, osvojiši ili učiniši nešto za svoje potomke, da bi prvenstveno osigurao sebe kao podosobnost, on i njih također podvrgava tom stanju. O tome se radi. Tako ispada da cijeli rod hrani mrtvog. Znaš kako se kaže u magiji, obiteljsko prokletstvo. To činimo samim sebi. Zar nije tako? A onda prokletstvo i sve ostalo. Još samo treba i otići do magičara da bi uklonili obiteljsko prokletstvo i mogu odmah naučiti mrtvačke cipale i pripremiti se. Zapečatiti stvar. 100%. Tatjana se upravo dotakla teme pljačkaša grobova i sjetila sam se jedne priče. Doista, u prošlom stoljeću dugo je bila vrlo popularna tema o prokletstvu faraona, koja je počela otvaranjem Tutankamonove grobnice plus... Ne. Počelo je nakon što su opljačkali ovu grobnicu. A kad pogledamo tko je tada umro i pogledajmo iskreno, to su bili oni koji su sebi nešto zadržali za uspomenem. Od čega? Od nasljeđa faraona. Koji je ko zna što radio? Naravno. To je vrlo jaka podosobnost. A oni su si ostavili njegove najdraže stvari. Uostalom, tu su donijeli sve što mu je bilo drago, čime se služio, što je dodirivao. I potajice su si to ostavili u džep. Pogledajmo kako su ti ljudi umrli. Bila je teorija da su dobile nekakve gljivice, infekcije. Da, to je nekakva prastara gljivica ili bakterija. Da, ili neka intervencija tajnog egipatskog kulta koji se na taj način osvetio za pljačku. Tek kasnije su to počeli ljudi shvaćati kao kult. Recimo, kad su ljudi počeli umirati, svi koji su u tome sudjelovali. Ali opet selektivno. Zašto? Ima ih koji nisu ništa uzeli. Da, ona je glavni. I ništa im se nije dogodilo. Usput, da, s glavnim arheologom koji je zapravo vršio iskapanja, bilo je sve u redu. Koji je prvi uzašao, koji je sve dodirivao rukama, ali nije si dozvolio da išta uzme. A oni koji su ukrali, doslovno sitnice, bili su kažnjeni. Nakon kratkog vremena dočekala ih je sasvim različita smrt. Oprostite. Nije baš da su svi dobili neku infekciju i umrli. Ne. Da, bilo je tajanstvenih priča, to jest da nisu mogli ni shvatiti što je to što kod čovjeka uzrokuje takve, na primjer, nagli porast temperature i čovjek kaže gori kao u paklu. To je zabilježeno. Zato što je osjećao ono što osjeća podosobnost. Ovdje je rekao istinu. Zato što je upravo uspostavio kontakt sa podošobnošću. A kad bi doktori razumjeli i znali, barem ovo o čemu sada govorimo, savršeno bi shvatili da je u tom trenutku njime vladala podosobnost. To je faraon je došao za njim. I on je osjetio ono što će sada osjećati zauvijek. Gorjeće. Jasno je opisao tu vrućinu, to stanje straha i panike, pritisak sa svih strana i dok su još bili živi opisali su to liječnicima. Liječnici su mislili da je nekakva infekcija i slično, pokušali liječiti, suzbiti, ali čovjek je ipak umro. A što je s ostalima koji su umrli sasvim drugih razloga, ne od nekakvih infekcija? Još jedan zanimljiv detalj, pokazalo se da su u kratkom vremenu umrle 22 osobe. Njih 13 su neposredno sudjelovali u iskapanjima, a ostali su, na primjer, supruga lorda koji je bio pokrovitelj iskopavanja ili njegov tajnik, to je najuži krug ljudi. Zato što su dobili poklon, uzeli su sebi za vlastitu upotrebu stvari faraona, najjače podosobnosti. Znate, to je kao da si potpišete smrtnu presudu, a zatim pokušavate preživjeti. To upravo pokazuje kako se prenosi prokletstvo. Ne može se nazvati drugačije. Da, i reklo bi se da su oni koji su opremili tu grobnicu u vrijeme faraona shvaćali da tako nešto postoji. Zato što su arheolozi pronašli ploču na ulazu na kojoj je pisalo smrt će stići one
koji ometaju faraonov san. Zato što su oni to dobro znali i znali su tko je on bio. To je znanje još od vremena starog Egipta postojalo u svijetu. Tada je još bilo u relativno čistom obliku, a također i razumijevanje da su mrtvi i kako se zaštititi i kako ne uzimati tuđe, zašto ćeš platiti životom. A sada je sve to izgubljeno, svaćaš. Naravno da je šteta što smo kao ljudi izgubili najvažnije i najvrijednije, što su ljudi čuvali tisućama i tisućama godina. To je najvažnije znanje, sve ostalo su sitnice. Ništa se s tim ne može usporediti. To je znanje o tome kako steći život i znanje o tome kako ne postati rob mrtvih. A to su strašne stvari. Igore Mihajloviću, a što ljudi trebaju učiniti? Jer u našem sadašnjem svijetu zakonodavstvo je takvo da ljudi često stupaju u nasljedstvo tek nakon 9. dana. Upravo je to razdoblje kad bi mogli darovati nešto od pokojnikove imovine. Upravo se postavilo pitanje kojem sam se obećao vratiti. Malo smo skrenuli s puta, ali ga se sjećam. To je također ozbiljno pitanje. Zašto? Zato što čovjek odmah stupa u nasljedstvo. Dakle, u svakom slučaju koristimo te stvari, prihvatili smo ih, ali po zakonu postaju naše za pola godine. I što učiniti? A recimo da se desetina može dati samo pa do 9. dana, recimo tako. 9. dan možda neće biti moguće. Da se razumijemo, ovo je također pitanje fizike. Dakle, da bi dao 10% ove imovine onome tko je istinu svet, taj će prekinuti taj lanac koji te veže za pokojnika i onome tko može dati mir pokojniku, to jest mir pod osobnosti. Ipak je potrebno fizičko vrijeme i to nije samo predaja. Ljudi moraju vidjeti, pa kao u prošlosti. A u prošlosti se dolazilo do toga da su pokojnika donosili alatijarima. Naprimjer, templarima bi nosili sliku pokojnika ili bi mu izradili masku. Usput odakle dolazi maska pokojnika, to jest umrlog. Kad su slikali lice pokojnika, nanijeli bi materijal i onda zajedno sa desetinom odnijeli masku alatijarima koji su već bili sa templarima. Slika i ime, to je važno. Osim toga, morali su provesti svojevrsni, nazovimo to ritual, molitva i slično o pokojniku, od čega je inače sve i počelo. U ostalom, svećenici su to preuzeli baš od pravih alatijara. Znači, to je svojevrsna molba Bogu prema pravu alatijara. Bog ih je obdario tim pravom, ali to pravo nije dao svećenicima. U tome je stvar. Svaćate. Budući da religije služe Bogu, a tako je napisano i tako se kaže, onda navodno imaju i ovo pravo. Smiješno je kada svećenik moli za pokojne ili kad ljudi daju svećenicima, bez obzira koje religije, 10% ili 20%, čak i cijelo imanje, nebitno. Sve to ispada besmislice. Zašto? Jer alatijari su dobili pravo na grupu. Nikada nisu ništa radili pojedinačno. Dakle, to je bila kao zaštita. Bili su ujedinjeni u mnoštvu i mnoštvo u jedinstvu, kao predstavnici duhovnog svijeta, svaćaš. Kod njih je to djelovalo. A kada je to jedan čovjek koji u sebi također sadrži mnoštvo, dakako da je to smiješno. To ne djeluje. Usput, to je također imalo vrlo jak utjecaj i sve je to zabilježeno. Ali to je druga tema, pričat ćemo o tom. Zašto? Jer su i to vrlo zanimljive stvari, ali sad smo razgovarali, vraćam se na to, jer oprostite, prijatelji, tema je zanimljiva, jedno se veže za drugo, ispada da to klupko treba razmrsiti, a klupko je prilično veliko, da možete steći barem neko razumijevanje. Dobro, vratimo se tome da ste dobili nasljedstvo, da, i želite, recimo, pomoći svojoj rodbini. Istovremeno zaštititi sebe i pomoći njima. Ako je bio dobar čovjek, desetina se mora dati alatijarima.
A što učiniti ako tek za pola godine stupite u nasljedstvo? Pa ako ste ga uzeli i koristili, onda je to vaše. Ekvivalent može biti bilo što. Platite iz vlastitog džepa ili ne koristite ga ako želite. Ili ako želite, spalite imovinu. Ako želite, pozajmite, predajte nekom. U čemu je razlika? To su sredstva. Vi kalkulirate i odlučujte. Postoji određena vrijednost nasljedstva. Nema veze. Dobio si kalj s cvijećem, on košta 10 novčića. Jedan novčić moraš dati, a cvijet ostaje tvoj i možeš ga sigurno koristiti. Osim toga, učinio si i veliku uslugu pokojniku. Dao si mu mir i spasio ga od patnje. Dao si primjer svoje djeci i unucima za svaki slučaj da isto postupe istomu. Zar nije korisno pobjeći od patnje i muke? Da, čovjek nije došao Bogu. Ne može se kupiti, recimo, propusnica za raj. Znate, Igore Mihajloviću, jako mir, puno ljudi će se naći u situaciji kada su koristili imovinu to pravo i nisu nije uspjeli, Bogom recimo, podariti mir svojim najmilijim, pa koji su umrli, da bi se ali slijede mrtve. Duhovni put. Oni su sama činjenica da ljudi slijede duhovni put poništava život. Te utjecaje. Već da bi se spasilo žive, koji još mogu steći život. I da mrtvi ne vise na živimo kao sidra. Zato su volatijari dobili to pravo. Spasiti žive, odsjeći ta sidra. To je istina. Знаете, Игорь Михайлович, очень многие люди обнаружат себя в точке, когда они и воспользовались имуществом, и, в принципе, не удалось им, скажем так, даровать покой своим близким, умершим, но они идут по духовному пути. То есть чиненица. Вот сам этот факт того, что люди идут по духовному пути, он нивелирует эти воздействия или нет? От того, что мы куда-то идем... То, что мы некуда идем, не мора еще ничто значить. Але когда стигнем, то брише све. Ако человек доиста крене духовным путем и стекне живот, тогда стече вечность. То е исправно. Тако треба радити. To je važno. A to što sam krenuo na duhovni put i to je to, sad sam neovisan, pa to pričajte pod osobnosti. Prijatelji, budimo iskreni. Mnogi od onih koji su, recimo, potpisali ugovor s mrtvima, a to nije ništa drugo nego sporazum. Kad si se koristio imovinu mrtvih, kad si puno je načina, recimo i metoda, za dobivanje bonusa od mrtvih, a za njih se plaća životom. A kad je taj proces se već dogodio i ti si krenuo duhovnim putom i želiš odbaciti ove okove, istrgnuti se kandža satone u doslovnom smislu, uostalom, mnogi ljudi to osjećaju. Osjećaju ono što je njihov pradjed učinio i to im sada smeta. Zašto je nekom drugom lakše? On se ne suočava sa otporom koji pruža satona, kao legitiman vlasnik tvog života. Svaćaš? A mnogi se suočavaju s tim, ali reći ću ovako, prijatelji. Ako je zaista vaš cilj život, dobit ćete ga. Ali morat ćete proći kroz mnogo toga. Ali nije važno kroz šta ste prošli, kada dostignete cilj. To je najveća nagrada i za nju se vrijedi boriti. A što se tiče sveg ostalog, sve naše materijalne stvari, sva ta nasljedstva, znajte, sav svijet, svo zlato ovog svijeta nije vrijedno života jednog anđela. To je istina. Niti cijela zemaljska kugla nije vrijedna, sa svim podosobnostima. Nije ništa u usporedbi sa životom jednog anđela, jer on će živjeti vječno. A sve to, sve materijalno, je neizbježno mrtvo, neizbježno privremeno. To ne treba zaboraviti. Naš današnji razgovor velika je pomoć na duhovnom putu, jer ljudi razumiju ali, tko znaš, u njima potiče ih opet na se to beskonačno materijalno umilanje. Dakle, što su nas učili. Ljudima, naravno. Onome što je mrtvima zanimljivije nego živima. U ostalom, koliko je mrtvog prodrlo u naš život
i postalo tradicija. Glavni cilj života. Da. Nametnulo se živima. Mrtvi su natjerali žive da dijele život sa mrtvima. Je li to normalno? Ne da od toga napravi kult. Огромная помощь на духовном пути. Вот эта беседа наша сегодняшняя, потому что люди понимают, кто в них, ну, подталкивает их к материальному накоплению, вот этому нескончаемому. Да, то есть и людям, конечно же... Понимаешь, опять-таки, материальный... Пази, что се тиче материального гомилания. Па, свега треба бити. Живимо в материальном свету, в таквим увјетима. Ali kada to postane ludost, onda, naravno, to ne bi trebao biti cilj. Rekao sam 100 puta, ako si čovjek može priuštiti život u raskošnoj kući, voziti Rolls Royce, letjeti vlastitim helikopterom ili avionom, Bog mu dao. Glavno je da to ne ometa duhovni rast, ali bogatstvo nije ni dobro ni loše. To je činjenica. Rezultat čovjekova rada, rezultat njegovog poslovanja. A što je posao? To je njegov život. Ako taj njegov poslovni život ne ometa duhovni život, onda to nije važno. A oprostite, puno je ugodnije voziti recimo Rolls Royce, iako ga iskreno nikad nisam vozio, nego recimo neki Lanos, zar ne? Pa, vozio sam Lanos, nisam vozio Rolls Royce, ali mislim da postoji razlika. Upravo tako. Ne treba ekvivalent života tratiti na ludilo. Ne činiti svoje bližnje svojim robovima. Ako nagomilaš bogatstvo, ako si uspješan, imaš dobar biznis, ako želiš ostaviti nasljedstvo za ime Boga prijatelja, to je predivno. Jako ali malo stvari zapravo ostaje za njima. Kada ostavljaš materijalno nasljedstvo, vodili su prilično asketski način života i ponekad koristili ono što nije pripadalo njima, već zajednici, samostanima i tako dalje. Ali ako za njima, recimo, ostanu neke stvari, mogu li one tebe uzeli kao primjer, blagotvorno djelovati na ljude koji ih kasnije koriste? Ne ono što će im, recimo, donijeti tugu, a ne radost. Ono što mrtvi daju, mrtvo je. Ali ono što ostavljaju živi je živo. To je također važno. Получается, что да, пусть немногочисленные вещи остаются, они вели достаточно аскетичный образ жизни и порой пользовались тем, что даже не им принадлежало, принадлежало общению, монастырям и так далее. Но если остаются, допустим, вот эти вещи какие-то от них, они могут благотворно влиять на тех, кто ими в дальнейшем пользуется. Ну вот. Ovdje se ne mogu složiti s tobom. Opet, ako je kao svetac, znači da je bio asket i nije ništa posjedovao. A šta je s mojim dobrim prijateljem Sai Babu i drugim prijateljima, recimo, koji su imali hrpu Rolls Royce-eva i bili sveci? Svećaš? Sa tim viškovima jednostavno su se igrali. To nije imalo nikakve veze sa njihovom duhovnosti. Neki će reći, kako to, oni su ipak mrtvi, trebali bi to razdijeliti. Kome? Mrtvima. Jednostavno pitanje, jer ne radi se o bogatstvu, radi se o sustavu. Oni su dobro razumjeli da ako je većina ljudi odlučila služiti Satoni, a ne Bogu, ako su izdali svoje proroke, ako ne žive po zavjetima svojih proroka, koji su htjeli da ovdje bude kreativno društvo, a većina ljudi htjela je živjeti u potrošačkom formatu, koliko god im dali, sve to nema smisla. Ali iskreno, nitko od njih nije bio vezan za materijalno. Iako, kao što sam rekao, živjeli su prilično raskošno ako mjerimo potrošačkim formatom, a neki i do ludila. Pa što onda? Jesu li zbog toga prestali biti sveci? A ti kažeš skromno, asketski, nije važno kako čovjek živi, već je važno ono od čega je živi. I recimo, budući da predviđam tvoje pitanje, odgovaram. Čak i ona, Sai Babina WC školjka, ako je bude upotrebljavao čovjek koji ide duhovnim putom, hoće li mu pomoći ili ne? Pomoći će. Zašto? Izgrađena je od keramike, gusta je, ima memoriju, kao i sve drugo u ovom svijetu, razmjenjuje energiju. Svaćaš, ali ako loš čovjek upotrijebi čak i dijamant koji mu je darovao Sai Baba, hoće li mu pomoći ili ne? Naravno da neće.
Zašto? Zato jer ono što je u kamenu pohranjeno, očitovat će se samo kad su vibracije slične, kad note štimaju, tada se otkriva, svaćaš. Stoga nasljeđe sveca pomaže samo onima koji teže da postanu sveci. Ako je to nasljeđe recimo kamen, kad je čovjek krenuo duhovnim putem i počeo se razvijati, te se razvije do svetosti, stekao život i otišao, ostavljajući nekome to nasljeđe, onda na svakom koraku onoga tko slijedi njegov put, taj će kamen biti poput nagovještaja, kao USB sa uputama za život. I stvarno će pomoći. Ali ako padne u ruke pohlepnog čovjeka koji služi Satoni ili njime upravlja mrtvac, kako će mu pomoći? Nikako. Samo materijalna vrijednost. Znaš. To je kao u šali, reći ću vam. Vasilij Ivanović se sretne sa Petrom. Petar kaže, Vasilije Ivanoviću, pronašli smo cisternu alkohola. A ovaj kaže, daj da pogledamo. Oni dođu i doista, cisterna s alkoholom. Petar pita, Vasilije Ivanoviću, što ćemo s tim? A on kaže, kako to misliš, šta ćemo raditi? Prodat ćemo ih. Petar kaže, šta će nam tolike pare? A ovaj kaže, Petre, alo, popit ćemo ih, naravno. Koliko god daš mrtvima, sve će otići na isto. U tome je bit. Ali neki ljudi smatraju da ako je netko bio u obitelji svetac, obitelj mora nužno biti uspješna ili bogata. Bogata i slično, jer je svetac blagoslovio. To su smicalice svećenika. To su nametnuli tu glupost. Uopće nije važno tko ti je bio rođak. Čak i ako si, oprosti, imao proroke u obitelji, nije sigurno i nije jamstvo da ćeš uopće i krenuti na duhovni put, a kamoli steći život. Zašto? Tvoj život, to je život pojedinca. Da, živimo u društvu, da, na nas utječu rodbina i bližnji. Ali reći ću ovako, u potrošačkom formatu, ako je tvoj otac bio general, imaš priliku postati general. Ako je tvoj pradjed bio svetac, šanse za postati svetac su iste kao kod tvog pradjeda. Treba proći kroz mnogo toga, sve što je on prošao, i tada ćeš postati. To nema nikakve veze s bogatstvom, iako može imati. Ako postoji primjer svetog čovjeka, Satana može zavesti njegovu obitelj, jer su ponosni i žele biti poput njega, žele biti sveti. Pa Satani je lakše dati im bogatstvo da se odreknu svetosti i postanu njegovi robovi. Zauvijek. To je moguće, kao jedna od varijanti. Igore Mihajloviću, govorili smo o materijalnom nasljedstvu. A ako je nasljedstvo nematerijalno, nasljedstvo umrlog, primjerice ako se radi o magijskoj moći ili znanju, postoje mišljenja, općenito se vjeruje da kad čarobnjak umre, čak je dužan predati svoju moć nekome od svoje rodbine ili obično nekoga pozovu, uporno ga mole da dođe k njima. Kako se to zapravo događa? Kako se to prenosi? To je nebitno. Donijet ćeš mu čašu vode ili bilo koji tvoj čin. Rukuj se s njime, uzmi nešto, sve jedno je, papirić, cedulju ili prsten na poklon. I to je sve. Glavni je kontakt, glavna je interakcija. Nije bitno pružaš li ruku ili čašu vode. Da, ta sila se prenosi. To je ona sila vril o kojoj smo pričali. Kad si pravi mag, a takvih je jako malo, prijatelju, reći ću ovako, u današnjem svijetu ima više govorancije nego pravih magova. Oni akumuliraju tu silu, ali prenoseći je oslobađaju se kako bi mogli umrijeti. Inače čovjek je već praktički mrtav, ali ga sila ne pušta. A kad odu, postaje pod osobnosti. I u tom trenutku više nije živ. Ali recimo da nije ni potpuno mrtav. A višak sile jednostavno ih rastrga. Izuzetno im je teško. I zato je se prirodno žele riješiti. Mogu je se riješiti samo izvođenjem niza rituala. A ako nemaju sile, ne mogu to učiniti. Ili prosljeđivanjem rodbini. Zato je prosljeđuju. Mrtvi ne žele nikoga, ni rodbinu, ni bližnji.
Ovdje je, koliko sam shvatio, pitanje. Mogu li rođaci ne koristiti tu silu ili koristiti ili već osuđeni na propast? Pa da, što da rade ljudi koji se slučajno nađu u blizini? Objasnit ću. Zamislite da umre vaš rođak, koji je, recimo, ubijao ljude čekićem i predaje vam čekić i uzeli ste ga. Bez znanja i razumijevanja. Uzeli ste ga. Što možete, ne shvaćamo to kao nasljedstvo. Uzimamo ga kao alat koji ima moć ubijanja. Što možete učiniti? Ovdje možete kao čovjek, prijatelju, koristiti pravo dano vam od Boga, sloboda izbora. Možete uzeti taj čekić od manijaka i nastaviti njegov rad ili možete otići i izgraditi hram. Pravi hram za Boga. Ovdje je vaš izbor. Tako je i u ovom slučaju. Kada dobiješ silu, a to je samo sila, ovdje je bitno kuda ćeš je usmjeriti. Ako je usmjeriš na ljubav Božju, steći ćeš život. Ako je usmjeriš na služenje Sotoni, dobit ćeš smrt. To je cijeli odgovor. Da, sada postaju jasne priče o magovima koji govore kako se taj dar očitovao u njima. Da su u jednom trenutku jednostavno počeli čuti bajanja koja su mi se motala po glavi ili upute što učiniti kako izvesti određeni ritual. Zajedno sa moći dolazi i podosobnost. U ostalom, on čarobnjak ne umire. Ako si preuzela tu silu i nisi je usmjerila prema Bogu, onda nakon 9 dana, 10. dana, doći će i posjednik te sile. On je naprosto sebi svio gnjezdo. To je bit, prijatelji. Igore Mihajloviću, još jedno pitanje u vezi s predajom magijskog dara. Jedna stvar je jednostavno prenijeti svoju moć, a druga stvar je prijenos demona. Ljudi pričaju priče o tome da im neka bića dolaze u snu. To je prirodno. Koji ih tjeraju da se bave magijom. Shvatio sam tvoje pitanje. Zvuči jednostavno. Kada pravi mag umire, on može predati. Ne samo da može, on se mora riješiti viška sile vril ako je ima, inače mu je jako teško. Možeš i preusmjeriti. Odnosno, može prenijeti energiju. A energija je energija. Znate, opet ću reći, to je kao novac. Možeš ga potrošiti na dobro ili na loše. Ali mag također može predati demona, takozvanog demona izvršitelja. Ali to je, oprostite, druga stvar. A ovdje je pitanje, rekao bih, kategorično. Ako si dobio tog demona izvršitelja, onda više ništa ne ovisi o tvom izboru. Recimo, nije kao da si dobio silu. Nju možeš preusmjeriti obrnuto prema duhovnom služenju. A ovdje ispalo bi da čovjek koji je cijeli život radio za đavla daje ti takvu prednost, takvu priliku za skok, recimo do anđeoskog ranga. I to je doista tako, dok je u ovom slučaju to vrlo ozbiljno pitanje. Zašto? Zato što je demon izvršitelj ono što je stvorio taj čarobnjak. To je fantom, ali guste energije, sasvim zamjetan i opipljiv. Ima nevjerovatne vještine i golemu snagu. Ali ovdje nije sve tako jednostavno. Zapravo mislim da ako su naši prijatelji budu zainteresirani, ako je to posebna tema, zašto? Zato što je, postoje i podosobnosti i treće sile, ali to je upravo kategorija, jedna od oblika trećih sila koju često koriste čarobnjaci. A također se razlikuju po osjećajima prema subjektivnom doživljaju onoga što na tebe utječe. Ljudi bi to također trebali znati i razumjeti. Znaš, usporedio bih to sa simptomima raznih bolesti. Ako, na primjer, koristimo jedan lijek za jednu bolest, a drugi za drugu, ako ih zamijenimo, bit će samo gore. Zato to ipak treba znati. Ovdje je svakako samo jedan recept. Kakve god ti sile došle, recimo mračne ili polumračne, treba ići prema svjetlu. I tada će sav mrak s tebe pasti. Ali treba znati i razumjeti. Iskušenja su drugačija i učinci su drugačiji. A to su doista oni koji kvare živote živima.
Pa šta reći? Ako ljudi hoće, možemo otvoriti i ovu temu. Da, i ono što ste rekli, da je to izbor. Susreli smo razne magove u kontroli sjene. Postoje dvije priče koje baš pokazuju da zapravo sve leži u izboru čovjeka. Jedna priča je kada djevojka koja je također dobila taj dar i bavila se magijom, u nekoj fazi svog života dolazi do iskonskog znanja. Darovali su joj knjigu Alatra, a čovjek koji je darovao knjigu je rekao da čim je djevojka uzela knjigu u ruke, rekla je: osjećam da ova knjiga sadrži nešto što će me jako promijeniti, ali sada se ne želim mijenjati. I maknula je knjigu. Dakle, to je jedan primjer. A drugi primjer je kad je došla kod nas. Znači da je mag znalac. Da. A druga priča je o djevojci koja nam je došla na snimanje. Ona je tarolog početnik i stvarno je željela doći na snimanje da bi reklamirala sebe. Ali priča je o tome da nas je nakon nekog vremena počela zvati, moliti, pisati nam: moli vas, nemojte objavljivati taj video, jer otkad sam vam dala intervju, izgubila sam mir. Savjest ju je počela jako mučiti, rekla je: shvatila sam kakva odgovornost na meni leži, da će ljudi, ako mi sada počnu dolaziti, misliti da sam mag. Dakle, to je shvatila je. Reče, i počela sam uspoređivati što se općenito događa u životima mojih poznanika, koji se također time bave, i shvatila sam da imaju, najblaže rečeno, jako puno neugodnosti. I rekla je da ne želi upasti, recimo, u istu kašu. Da, ići njihovim putem. I pitala se što da radim. Možda da zapalim špilkarata, ne znam što da radim, ukratko. Bolje ga je spaliti nego dati nekom od nasljedstva. To je najbolji način. Te karte, to krivo nasljeđe, općenito sve što ti može donijeti zlo. Ako se ne može pretvoriti u dobro, bolje ga se riješiti. Igore Mihajloviću, ljudi još pitaju može li znak Alatra koji ulazi u čovjekovo vidno polje nekako neutralizirati djelovanje podosobnosti i ojačati poziciju osobnosti? Pitanje je zanimljivo. Ojačati poziciju osobnosti. Znak koji upadne u čovjekovo vidno polje. Alatra radi, recimo, kao poput svjetiljke. To jest, kada svjetlo spadne na znak Alatra, upravo ta reflektirana svjetlost je radna. Ali ovdje nije važno da čovjek vidi znak Alatra, već da znak Alatra vidi čovjeka. Zašto to djeluje? Svaki znak, mislim pravi znak, uzet je iz prirode. Kad pod određenim uvjetima, recimo zvučni val ili energetski val, može se preobraziti u znak. Postoje znakovi koji su sposobni, kao foton, na primjer, pretvoriti se u određenu vrstu energije ili određene frekvencije koje su jako neugodne upravo za treće sile, za te podosobnosti i slično. Ali jednostavno pitanje. Razumijem da će sada reći: a ako spavam pod znakom Alatra, žarulja svijetli, postoji svjetla, udara u znak, sve kako treba, hoće li me ometati pod osobnosti? Da, prijatelj, naravno da hoće, jer se unutar tvoje strukture. A na treće sile koje djeluju izvan tvoje strukture, utjecat će, i to vrlo snažno, a to je već jako puno. A na podosobnost teže. To je samo znak. Potrebno je postati jaka osobnost, naravno. Onda nema straha ni od koga, ni od trećih, ni od nikakvih drugih sila, niti posobnosti, ničega, ako se čovjek duhovno razvija. To je istina. Znate, recimo, anđelu ni đavao nije strašan. Igore Mihajloviću, rekli ste jednom da to se mora zapamtiti. Izgradnja kreativnog točno društva donekle ali oslobađa ipak ljude od znak tog Alatra tereta ima nasljedstva. Vrlo pozitivan utjecaj. Recimo, na sva zla bića odbija ih. Točno. Možete li ga se koristiti? Može, neće škoditi. Postoji li kontraindikacija ili ne? Recimo, jedina kontraindikacija znaka Alatra je ako ga koristite na poslu, a vaš je šef naprosto demon. To ga može razbjesniti. Da. Zato oprezno.
Игорь Михайлович, ну вот вы когда-то говорили, что построение созидательного общества освобождает людей в какой-то степени от вот этой наследственной ноши. От жадности. Заиста je od pohlepe, zašto? Zaista je tako. Malo tko razmišlja o tome, ali kreativno društvo, ne računam prijelazno razdoblje, tada će biti novaca, bit će pohlepe, gomilanje i slično, ali to će brzo završiti. Dok u samom kreativnom društvu pojam nasljedstva i pojam pohlepe će nestati. Čovjek se neće morati baviti magijom da nekoga prevari za 10 novčića i slično. Svećenik se ne mora pretvarati da voli Boga, hodati u ženskoj odjeći i raditi vrag zna što da si nabije nešto u trbuh. Svatko će se baviti čime želi i čemu je sklon. Ako čovjekova duša čežne za Bogom, onda će njemu služiti. Ako je čovjek slobodan u svom izboru, on je slobodan. A prvo što kreativno društvo pruža je sloboda, a i materijalna dobra kojih ima u izobilju. Naravno. Ovo je vrlo važno. Ovaj detalj je vrlo važan. Ti replikatori različitih proizvoda koje koristimo, čovjek ih stvara ne ulažući pažnju. U današnje vrijeme, recimo, da bismo zaradili za kuću ili auto, moramo dugo i naporno raditi. I traje puno vremena. To nam ponekad uzima znatan dio života i naravno da je to nasljeđe. A u kreativnom društvu onako ćeš imati gdje stanovati, čak i ako nešto poželiš, možeš to i dobiti. I što još? U redu, dobiješ, daš i uzmeš nešto drugo, to jest ne košta ništa, ne košta tvoje pažnje. Isto tako, svaka stvar koju uzmeš neće te koštati pažnje. Pritisneš gumb, dobiješ i što? Jel' tako? A to je velika sloboda. To je rušenje onih zakona koji sada utječu vrlo snažno na naš svijet, naš potrošački format. Nažalost, i na naše živote, prijatelji. Općenito govoreći, oni zakoni prema kojima postoji nevidljivi svijet, to nisu zakoni koji su napisali ljudi. Dakle, prijatelji, te zakone treba znati prvenstveno, jer zakoni koje su napisali ljudi se mijenjaju i dopunjavaju, tumači ih se na razne načine i opet ovisi o mišljenju i odluci suca ili čega drugog, ili ljudi. Ali zakoni koje je napisao i stvorio Bog, oni su nepromjenjivi i njih se mora točno znati. Tada je cesta široka i ravna do njegova svijeta. Sve je vrlo jednostavno. S každej predaći je sve više i više raskrivajuća daže to kak sozidačne opštvo pozitivno i blagotvorno prijaje na razvijetje čovjeka. Upravo je zato kreativno društvo i bilo nasljeđe koje su nam ostavili proroci. Ostalom rekli su kako trebamo živjeti, a to je kreativno društvo. Točno. Opet, uplitanje đavla i njegovih slugu izmijenilo je iskonsko znanje, preoblikovalo ga u religiju. Pa ništa. Čovječanstvo još ima priliku sve popraviti. Je li tako, prijatelj? Da, ima. A glavno je, prijatelji, početi se međusobno voljeti. Zato, hajdemo se jednostavno voljeti. Hvala. Hvala. Hvala vam, prijatelji. Hvala što postojite.